lieutenant. Dobro mi jutro. Otvaram 12. sjednicu Gradskog vijeća grada Osijeka i odmah na početku pozivam vas da minutom šutnje odamo počast gospođi Jagodi Treneska-Svetičanin, predstavnici Makedonske nacionalne manjine grada Osijeka, preminuloj 27. studenog ove godine. Vječna je slava. Pozdravljam nazočne vijećnike, gradonačelnika, zamjenike gradonačelnika, predstavnike upravnih tijela grada Osijeka, predstavnike trgovačkih društava i ustanova, predstavnike nacionalnih manjina, medija i sve ostale nazočne. Pozivam vijećnike koji to nisu, ali vidimo da svi jesu se prijavili, dakle svi smo koji smo u dvorani prijavljeni i na našem elektroničkom sustavu, a temeljem potvrđivanja nazočnosti vijećnika konstatiram da je sjednici nazočno 29 vijećnika od ukupno 31, što je dovoljno za pravovaljano odlučivanje. Obavještavam vijećnike, da ponovim malo gradivo, da se za govornicu izlazi pod točkom 3, pitanje i prijedlozi vijećnika kod postavljanja pitanja i prijedloga, te kod rasprave o točkama predloženog dnevnog reda, naravno samo kod prijave za raspravu u ime kluba vijećnika. U svim ostalim raspravama govori se na mikrofone u vašim klupama. Pozivam vijećnike koje imaju potrebu za uvodnim obrazloženjem po točkama dnevnog reda da se prije otvaranja rasprave po pojedinoj točki dnevnog reda o navedenom izjasne dizanjem ruke, da signaliziraju da žele čuti uvodno obrazloženje. Uz poziv za sjednicu koji vam je dostavljen elektroničkim putem, dobili ste prijedlog dnevnog reda zajedno s materijalom, uz napomenu da će materijal uz točku 29. prijedloga dnevnog reda biti naknadno dostupan i materijal vam je naknadno i bio dostupan. Naknadno su vam tako dostavljeni amandmani Kluba vijećnika Domovinskog pokreta na točku 9. prijedlog proračuna grada Osijeka za 2023. i projekcija za razdoblje 2024. do 2025. prijedlog gradonačelnika za dopunu prijedloga dnevnog reda točkom prijedlog odluke o izradi izmjena i dopuna urbanističkog plana uređenja središta Osijeka, kao i naravno izvješća sa sjednica radnih tijela gradskog vijeća. A ja vam predlažem da se iz dnevnog reda, iz ovoga prijedloga koji vam je dostavljen, izostave točke 14. pod A, B i C, dakle analiza stanja sustava civilne zaštite u ovoj godini, plan razvoja sustava civilne zaštite za iduću godinu s financijskim učincima za 2023. do 2025. te C, prijedlog smjernica za organizaciju i razvoj sustava civilne zaštite za period 2023. do 2026. kao i da izostavimo točku 30. prijedlog odluke o određivanju koeficijenata za obračun plaće službenika i namještenika u upravnim tijelima grada Osijeka. Pozivam vas da se elektroničkim putem prijavite ukoliko i sami imate prijedloga za izmjene i dopune predloženog dnevnog reda. A konstatiram da prijedloga za izmjene i dopune prijedloga dnevnog reda više nema, pa ćemo sukladno poslovniku prvo glasovati o izostavljanju točaka iz prijedloga dnevnog reda i to za svaku od ovih točaka zasebno. Pa molim vijećnike da pristupe elektroničkom glasovanju o prijedlogu da se iz prijedloga dnevnog reda izostavi točka 14a, 14b i 14c u cjelini, a redoslijed, molim? Nema inače rasprave izmjene i dopune. Da, to je takav prijedlog jer kao da ih nikad nije ni bilo. A redoslijed točaka od 15. do 29. se promijeni i postanu točke 14. do 28. te da se na odgovarajući način, dakle, izjasnite za, protiv ili pak suzdržani. Hvala vam lijepa, zaključujem glasovanje, konstatiram da je prijedlog za izostavljanje točaka 14a, b i c iz prijedloga dnevnog reda prihvaćen jednoglasno. Idemo dalje. Molim vijećnike da pristupe elektroničkom glasovanju o prijedlogu da se iz prijedloga dnevnog reda izostavi točka 30, a redoslijed točaka od 31. do 38. promijeni i postanu točke od 29. do 36. te da se na odgovarajući način izjasnite za, protiv ili suzdržani.
Zaključujem glasovanje i zahvaljujem jer smo i ovaj prijedlog usvojili jednoglasno. Molim vijećnike da pristupe elektroničkom glasovanju o prijedlogu za dopunu prijedloga dnevnog reda točkom 37. Prijedlog odluke o izradi izmjene i dopuna urbanističkog plana uređenja središta Osijeka, te da se na odgovarajući način izjasnite jeste li za, protiv ili pak suzdržani. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo i ovaj prijedlog usvojili jednoglasno. I sada kad smo, dakle, ove izmjene prošli, molim vijećnike da pristupe elektroničkom glasovanju o predloženom dnevnom redu u cjelini, te da se na odgovarajući način izjasne jeste li za, protiv ili pak suzdržani, to čak i nema u ovoj varijanti. Zaključujem glasovanje, konstatiram da smo jednoglasno prihvatili predloženi dnevni red u cjelini, pa krećemo po predloženom dnevnom redu i raditi. Točka. Samo, znači nema rasprave, ja vam mogu obrazložiti zašto, to imate pravo ako hoćete, znači nema rasprave dalje ako se nešto ne dostavlja. Dobro, mogu, ne problem da ja mogu. Kolegice Garić, izvolite. Što se tiče točke 14, samo bi uskladili nekakve stvari i što se tiče stožera civilne zaštite, odnosno samih materijala vezano za civilnu zaštitu, smatramo da ima neke stvari koje bi se trebalo doraditi, odnosno nisu to nekakve važne stvari, ali jednostavno mislim da bi materijal bio puno kvalitetniji za sljedeću sjednicu. Ako se pripremlja što se tiče odluka o koeficijentima, točka 30. Ukratko samo, ne znam koliko znate, u najavi je izmjena zakona o plaćama službenika i namještenika u jedinicama lokalne samouprave koja ujedno definira i koeficijente dužnosnika. Ona bi trebala ići u hitnu proceduru, samim time zapravo bi se nakon toga trebala uskladiti, odnosno donijeti odluka predstavničkog tijela koja određuje koeficijente gradonačelnika i zamjenika gradonačelnika. Smatrali smo svrhovitim da te dvije odluke kad ih budemo usklađivali idu skupa, s obzirom možda ne utječu jedna na drugu, ali definitivno su povezane, pa eto, to je razlog. Hvala vam lijepa na ovom objašnjenju, a sada krećemo, dakle, od točke prve. Prva točka je izvješće mandatnog povjerenstva o mirovanju mandata vijećnika i početku obnašanja dužnosti zamjenika vijećnika, pa pozivam predsjednika mandatnog povjerenstva, kolegu Zvještava, Gradsko vijeće grada Osijeka, o stavljanju vijećničkog mandata u mirovanje iz osobnih razloga i početku obnašanja vijećničke dužnosti zamjenika vijećnika. Pod 1. Sukladno članku 79. stavku 7. Zakona o lokalnim izborima, Milan Blagojević, izabrani vijećnik Gradskog vijeća grada Osijeka s kandidacijske liste Socijaldemokratska partija Hrvatske, SDP, podnio je pisani zahtjev predsjedniku Gradskog vijeća grada Osijeka o stavljanju mandata u mirovanje iz osobnih razloga 3. studenog ove godine. S obzirom na navedeno, Milanu Blagojeviću mandat počinje mirovati iz osobnih razloga od dana dostave pisanog zahtjeva predsjedniku Gradskog vijeća, odnosno 3. studenoga. Pod 2. Sukladno članku 81. stavku 2. navedenog zakona, Socijaldemokratska partija Hrvatske odredila je 3. studenoga za zamjenika izabranog vijećnika Predraga Zimu, neizabranog kandidata s iste liste, te isti dužnost počeo obnašati 3. studenoga ove godine. Evo, hvala lijepa. Hvala vam lijepa, kolega Florijančić. Pozivam naravno vijećnike u ovom trenutku da se prijave ukoliko se imaju potrebe očitovati o bilo čemu vezano uz ovo izvješće. Ako ne, konstatiram da smo ga primili k znanju, odnosno prihvatili izvješće mandatnog povjerenstva. Prelazimo na podtočku B, a to je prisega vijećnika. Pozivam vijećnika Predraga Zimu da ustane radi polaganja prisege. Sukladno poslovniku Gradskog vijeća pročitat ću tekst prisege, a nakon toga molim vas da izgovorite riječ prisežem. Tekst prisege je pred vama, pa vas molim da ga na kraju i potpišete. Prisežem svojom čašću da ću dužnost gradskog vijećnika grada Osijeka obnašati savjesno i odgovorno i da ću se u svom radu pridržavati Ustava, zakona, statuta i odluka grada Osijeka, da ću štititi ustavni poredak Republike Hrvatske te se zauzimati za svekoliki napredak grada Osijeka, Osječko-baranjske županije i Republike Hrvatske. Hvala vam lijepo, čestitam. Kada smo i to, dakle, zgotovili. Krećemo na točku 2. Usvajanje zapisnika s 11. sjednice Gradskog vijeća. Zapisnik s 11. sjednice Gradskog vijeća ste dobili u prilogu poziva, pa pozivam vijećnike da se prijave ukoliko imaju primjedbe na zapisnik.
zapisnik. A kako primjedbi očito nema, čestitam stručnim službama na tome i molim vijećnike da pristupe elektroničkom glasovanju o prihvaćanju zapisnika s 11. sjednice gradskog vijeća, da se izjasnite jeste li za ili protiv. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo jednoglasno prihvatili zapisnik s 11. sjednice gradskog vijeća. Prelazimo na točku 3. Dobro, dakle, stigao je internet, dostaviše ga upravo. I, dakle, ako nekome treba, šifra je zupanija.01. Dakle, to je, s obzirom na neke postavke koje su nove, možda će neki uređaj tražiti da se novelira prijava, pa evo, čisto da znate. Dolazimo dakle do točke pitanja i prijedlozi vijećnika. Kao što znate, pitanja se postavljaju i prijedlozi iznose u pravilu tijekom jednog sata. Vijećnik usmeno može postaviti dva pitanja ili iznijeti dva prijedloga ili postaviti jedno pitanje i iznijeti jedan prijedlog u vremenu do 3 minute. Odgovori na postavljena pitanja da će se nakon što svi prijavljeni vijećnici iznesu svoje pitanja i prijedloge. Vijećnik može izraziti i nezadovoljstvo odgovorom na postavljeno pitanje iznošenjem razloga u trajanju od 1 minute. Gradonačelnik na iskazano nezadovoljstvo vijećnika odgovorom na postavljeno pitanje svoj odgovor može dopuniti isto tako u trajanju do 1 minute. Dostavljeni su vam pisani odgovori i očitovanje na pitanja vijećnika Antonija Sobola, Borisa Piližote i Katarine Kruhonje, postavljeni na 11. sjednici gradskog vijeća. Pa navedene vijećnike pozivam, ukoliko imaju potrebu, očitovati se o tome što su pisanim putem zaprimili. Ukoliko nemaju, dakle, pozivam vijećnike da se sada elektronički prijave za postavljanje pitanja i iznošenje prijedloga. Kolegica Šojat, evo, prvi ste na redu, to se, kao što smo najavili, izlazi za govornicu, sve je okej. Okay. Srdačno pozdravljam sve prisutne kolege. Imam jedno pitanje i jednu inicijativu i jedno i drugo će biti ponovljeno, nažalost. Prvo pitanje je što se događa po pitanju moje već 2 puta izgovorene inicijativa, to je otvaranje groblja za kućne ljubimce u Osijeku. To ne pitam zbog sebe, nego zato što me ljudi na ulici pitaju kada će se to konačno dogoditi i kada će ljudi prestati slati svoje kućne ljubimce na kremaciju u Zagreb koji zarađuje time. Jer vjerujte mi, od kućnih ljubimaca ćete zarađivati. Ukop će imati itekako prihode, jer ljudima su njihove životinje dijelom obitelji. To neće biti trošak grada, nego zarada grada. Drugo pitanje, pitala bih gradonačelnika, kako ću ja u petak u Zračnu luku Osijek, budući da sam pozvana da sudjelujem na festivalu svjetskom književnom u Puli, Osijek je jedini grad koji nema organizirani prijevoz do zračne luke. Svi drugi gradovi imaju, barem povremene ili stalne prijevoze. U protivnom, nesretnici kao što sam ja, koji nemaju automobil, moraju platiti taksi 130 kuna do zračne luke i jednako toliko natrag. Pa ovo je moja inicijativa da grad Osijek konačno organizira prijevoz putnika, a bilo bi dobro i zaposlenika, do zračne luke. Hvala lijepo. Hvala vam lijepo, kolegice Šojat. Sljedeći na redu je kolega Goran Kušec. Dobro jutro, zahvaljujem predsjedniku, pozdravam sve prisutne. Moje pitanje vezano je na staru pekaru. Naime, projekt stare pekare su financiranje sredstvima Europske unije i u projektnoj dokumentaciji detaljno su razrađeni načini uporabe tih prostora i određene aktivnosti koje su također propisane. Pa mi imamo i slično nešto i na našem fakultetu gdje se vrlo striktno kontroliraju aktivnosti, trošenje i slično. Pa me zanima na koji način je
došla uprava za društvene djelatnosti u prostore stare pekare, jer mislim da tu postoji stanovita opasnost ukoliko to ne bi bilo sukladno ugovorima i dokumentaciji koja prati taj projekt, da bi moglo biti određenih penala. Pa me zanima jeste li to imali u vidu i kako to sanirati ukoliko dođe do neželjenih posljedica. Zahvaljujem. Hvala vam kolega Kušec. I sljedeći na redu kolega Antonio Sobol. Evo, pozdravljam sve nazočne. Imam jedno pitanje za gradonačelnika. Znači, gradonačelniče, u predizbornoj kampanji najavili ste kako neće biti stranačkog kadroviranja. To ste ponovili ovdje na gradskom vijeću, a sada pregledom stranačkih lista HDZ-a na izborima za gradske četvrti mjesne odbore vidimo direktore, članove uprava, članove nadzornih odbora, tržnica, vodovoda, Unikoma, GPP-a, sportskih objekata, pročelnike koji su redom postavljeni u vašem mandatu. I moje pitanje je, je li to ta najavljena politika novog HDZ-a bez stranačkog kadroviranja? Hvala vam kolega Sobol. Sljedeći na redu, potpredsjednik kolega Požega. Lijep pozdrav svima, posebno gradonačelniku i zamjenicima. Imam dva pitanja za gradonačelnika. Prvo je vezano za naknadu za novorođenu djecu. Znači, gradonačelniče, u izbornom programu, u izbornoj kampanji, čak i nakon što ste pobijedili više intervjua na koje se mogu pronaći na internetu, najavili ste jasno i nedvosmisleno da ćete povećati naknadu za prvo dijete sa 2 na 3 tisuće kuna, za drugo dijete sa 2 na 4 i za treće i svako sljedeće sa 2 na 35 tisuća kuna. Dakle, godinu i pol dana je prošlo, 2 proračuna. Zanima me zašto niste održali svoju riječ prema građanima. Dakle, na neki način ste garantirali građanima, ako glasaju za vas, da ćete to napraviti. Najavili ste da je to jedna od najvažnijih mjera. Zanima me zašto to niste održali svoju riječ, odnosno zašto niste ispunili svoje obećanje. Ja vas molim u odgovoru, naravno ne mogu vam uvjetovati, da ne kažete da je za tu odluku potrebno vrijeme, jer se radi o odluci koja se može provesti vrlo brzo. Dakle, zna se projekcija broja djece sa visokom vjerojatnošću, zna se iznos, naravno treba osigurati sredstva u proračunu. Međutim, za proračun od 1 milijardu i nešto ili sad malo manje ispod 1 milijarde kuna, to nije neki iznos. Drugo pitanje vezano za staru pekaru, ali drugačije od kolege Kušeca. Dakle, ja sam vas prije nekoliko vijeća pitao za projekte najma bicikala, najma električnih bicikala i najma električnih automobila koji se u javnosti prezentiraju kao sjajni i spektakularni projekti, a onda se pokazalo da zapravo proizvode gubitak svaki mjesec za grad. Sad vas pitam za staru pekaru, što se događa s tim projektom, objektom? Koliko uopće imamo trenutno korisnika tamo, da li imamo ikog osim Ferijalnog saveza, koliko uprihodimo mjesečno, koliko nas koštaju troškovi čišćenja, održavanja i režijski troškovi i kako stojimo sa gubitkom. Ja ne mislim, odmah da bude jasno i vijećnicima i vama, ja ne mislim da grad treba zarađivati i bogatiti se na takvim i sličnim projektima i objektima, ali ti projekti trebaju biti održivi, dakle, približno mjesečno blizu nule, a ne da imamo gubitke u desetinama tisuća kuna i onda da to zapravo plaćaju građani jer se taj novac mogao uložiti u neku stazu, u neku cestu ili nešto drugo. Evo, hvala vam. Hvala vam kolega Požega i sljedeći je kolega Petar Kopunović Legatin, izvolite. Zahvaljujem predsjedniče, pozdravljam gradonačelnika, zamjenicu, zamjenika, sve nazočne kolegice, vijećnice i vijećnike i predstavnike medija i ostale službe i pročelnike. Imam pitanje vezano uz asistente u nastavi. Ja bih rekao čak pitanje, predlog, inicijativu 3 u 1. U gradu Osijeku je preko projekta osigurajmo im jednakost, zaposlen 101 pomoćnik u nastavi. Od svih zaposlenih veliki broj, više od polovice mi se javilo u roku 3 dana, sa željom za rješavanje njihovog problema. Naime, uputili su zahtjev gradonačelniku, gradu, ali nisu dobili nikakav odgovor. Zašto? U zahtjevu su zatražili povećanje satnice koja im je trenutno 25 kuna. Trenutno je, na primjer, studentima koji isto su asistenti u nastavi 29 kuna,
a od 1.1. će im biti 33 kune. Znači usporedba u istom gradu, isti posao, ali jedni su studenti, jedni su zaposleni preko grada. Plaćen smjenski rad u Zagrebu je od 1.1.2022. priznat rad u smjenama, plaćen minuli rad ne obračunavaju im se godine staža, dodaci na plaću, na primjer, u posebnim uvjetima za Ivan Štark Centar za autizam, svi djelatnici imaju, osim asistenata u nastavu, a čak imaju problematiku, oni potpišu ugovor da imaju i skrbe za jednog učenika, jedno dijete, a često bude situacija da je to dva djeteta. Da sati rada prate raspored učenika, školski sati, a ne sunčani, i jasno definiran broj sati godišnjeg odmora. Imali su 30, odjednom je smanjeno 25, niko im nije objasnio kako i zašto. Da ne bude da nešto Osijek novo izmišlja, te i takve cijene satnice ostvarili su Zagreb, Split, Dubrovnik, Zadar, Crikvenica. Namjerno nisam išao nekim amandmanom na proračun, vi ćete najbolje znati u kojoj situaciji je trenutno ta problematika, rješava li se ili ne, i evo inicijativa i predloge da se i okupimo, da vidimo što se može učiniti, da vi izbalansirate kako to može biti. Split, na primjer, od prvog mjeseca povećao sa 25 na 30, od drugog mjeseca sa 30 na 35 i u idućem rebalansu je obećano 40. Znam da rastu cijene, standard je takav kakav je svima nama i ti ljudi isto vrijedno rade, zaslužili su, pa evo potičem da pokušamo riješiti taj problem. Hvala. Hvala vam, kolega Kuponović-Legatin. Kolegica Jesenka Ricl. Dobro jutro svima, lijepo vas evo i srdačno pozdravljam, uvaženo do gradonačelnicu, do gradonačelnika i našeg gradonačelnika. Evo ja ću se osvrnuti na jednu inicijativu, a onda ću i potaknuti raspravu na jednu temu. Moja inicijativa bi bila, s obzirom da evo svjedočimo programu raspodjele sredstava spomeničke rente sad već za 2023. godinu, a prije možda sad već mjesec dana u uredu gradonačelnika sam uputila pitanje što se događa sa brončanim bistama našeg hrvatskog kipara Radauša, koje su zapravo dislocirane sa Kontala parka. Lijepo vas molim da evo u svakom slučaju se uzme u obzir da se onda u projekciju za 2023. godinu što se tiče spomeničke rente, gdje je osigurano i planirano postavljanje spomenika i njihova restauracija u vrijednosti od malo više od oko 26.000 eura, da se onda i te brončane biste vrate na potencijalno optimalno dobru zapravo javnu površinu grada Osijeka. Što se tiče moje rasprave koju ću potaknuti, to su jelovnici u osnovnim školama na području grada Osijeka. Uvidom u jedan jelovnik jedne osnovne škole vidim da naša djeca jedu račić, čunku, pogaču s vrhnjem i sirom, butla s čokoladom, integralni kruh s maslacem i perece, dok recimo u osnovnoj školi Gorjana, znam da je to pod ingerencijom Osječko-baranjske županije, ta djeca ipak nešto kvalitetniji obrok dobivaju, primjerice kruh s medom i čajem, rižoto s piletinom, žitarice s jogurtom, voćem, orašastim plodovima i tako dalje. S obzirom da svjedočimo da grad Osijek vrlo dobro protekli par godina zapravo realizira projekt Školska shema u suradnji s Agencijom za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju i da se kroz taj projekt sufinancira, znači dodjela besplatnih obroka, voća, povrća, mlijeka i mliječnih proizvoda s ciljem povećanja unosa svježeg voća, povrća te mlijeka, te smanjenja unosa hrane s visokim sadržajem masti, šećera i soli u svakodnevnom prehrani učenika. Imam vremena. Ja vas lijepo sada molim da mi kažete da li je moguće da gradonačelnik više utječe na naše ravnatelje što se tiče organizacije nabave i pripremanje zdravije prehrane naše djece i hoće li se prehrana naše djece mijenjati obzirom na povećanje cijene namirnica, reagenata i ostalo. Odnosno, vidljivo je znači na popisa odobrenih i vrednovanih dobavljača voća i povrća koje zapravo na uvid daje sama agencija. Primjerice, mi nedaleko imamo braniteljsku zadrugu Pleter, koja vrlo uspješno proizvodi ekološke jabuke, kruške, breskve, marelice, šljive, trešnje, jagode, te voćne sokove od jabuke. Znači, ja vas zaista molim da se više zapravo truda i energije uloži u to da naša djeca imaju zdravije jelovnike, bolju prehranu u osnovnim školama, jer svjedočimo da nekima u tijeku prije podne, možda čak do 16 sati, je to možda i jedini obrok kojeg dobivaju. Hvala vam najljepša. Hvala vam, kolegice Ricl. Kolega Tomislav Bilandžić, izvolite.
Poštovani predsjedniče gradskog vijeća, poštovani gradonačelniče, poštovana zamjenice gradonačelnika, poštovani zamjeniče, poštovane vijećnice, vijećnici, pročelnice i pročelnici, direktori i direktorice javnih poduzeća, poštovani predstavnici mediji i svi ostali koje nisam spomenuo, lijepo vas pozdravljam na početku svoga obraćanja i pitanja. Prošli saziv gradskog vijeća grada Osijeka je na svojoj 34. sjednici koja se održava 7. prosinca 2020. godine u nadbiskupskom vikarijatu u Osijeku pod drugom točkom dnevnog reda jednoglasno s 32 glasa za donijelo zaključak o donošenju strategije razvoja sporta grada Osijeka za razdoblje 2020-2030. godina. Kao jedan od ključnih strateških ciljeva po pitanju sportske infrastrukture na području grada Osijeka u strategiji razvoja sporta navodi se osnivanje ustanove za upravljanje sportskim objektima, odnosno preoblikovanje sportskih objekata kao trgovačkog društva u javnu ustanovu. U strategiji sporta grada Osijeka, ona je velika, ne vjerujem da ste ju iščitavali detaljno, neki možda jesu, doslovce piše da su športski objekti, trgovačko društvo u većinskom vlasništvu grada Osijeka i općina Antunovac, Erdut, Ernestinovo, Vuka, Semeljci i Vladislavci osnovano radi upravljanja i održavanja sportskih objekata i pružanja boljih uvjeta za razvoj i promicanje sporta. U trenutnim porezno-pravnim okolnostima bolji pravni oblik je ustanova za upravljanje sportskim objektima koja je predviđena Zakonom o sportu. Trgovačko društvo je po osnovnoj logici pravni oblik namijenjen stjecanju dobiti za osnivača, a sportski objekti kao gradska imovina ne mogu služiti za ostvarivanje dobiti jer je njihova svrha da budu na raspolaganju građanima i sportašima grada Osijeka. Ustanova kao pravni oblik ima povoljniji porezni i financijski položaj u odnosu na trgovačko društvo. Poštovani gospodine gradonačelniče, u proteklih godinu i pol dana otkako je ovo gradsko vijeće u sazivu, ja sam na prijašnjim sjednicama u dva navrata predlagao da se športski objekti kao trgovačko društvo, da se krene u njihovo preoblikovanje u javnu ustanovu. Kao što je to slučaj u gradovima Zagrebu i Splitu. Prema mojim saznanjima, športski objekti ne mogu sudjelovati na natječajima evropskih fondova. Isto tako, prema mojim saznanjima, trgovačko društvo, športski objekti, samo će ove godine platiti oko 2 miliona kuna PDV-a, koje ne bi morali platiti da su javna ustanova, odnosno ne bi ga morali platiti u tolkom iznosu i taj iznos bi bio znatno manji. Vjerujem da bi ta razlika jako dobro došla sportašima i sportskim klubovima u gradu Osijeku. Moje pitanje za vas glasi, zašto se ne postupa po zaključku gradskog vijeća grada Osijeka od 7. prosinca 2020. godine u svezi usvojene strategije grada Osijeka po pitanju sporta i zašto se trgovačko društvo športski objekti ne preoblikuju u javnu ustanovu za upravljanje športskim objektima? Hvala vam lijepo. Hvala vam kolega Bilandžiću. A kako drugih prijavljenih za raspravu, dakle za postavljanje pitanja, evo ga kolega Petrašević se još javio, izvolite profesor. Dobro jutro svima, poštovani gospodine gradonačelniče, uvaženi zamjenici, poštovane kolegice i kolege vijećnici, pročelnici, direktori gradskih poduzeća i uvaženi predstavnici medija. Ja imam inicijativu za gradonačelnika. Prije svega želim pohvaliti brzinu radova na rekonstrukciji tramvajske mreže u gradu Osijeku, ali evo kako mi je radno mjesto u Radićevoj ulici koja je trenutno privremeno zatvorena zbog radova na rekonstrukciji tramvajske mreže, svjedočim da ondje ugostiteljski objekti koji djeluju u Radićevoj ulici su suočeni s određenim poteškoćama, sigurno sa smanjenim prometom, budući da je ulica u cijelosti zatvorena, pa ondje nije moguće niti parkirati, tako da bi moja inicijativa išla u smislu da se gradonačelnik razmisli o umanjenju ili potpunom oslobođenju zakupaca terasa u Radićevoj ulici dok traju radovi, koliko god je potrebno, barem na mjesec dana. Evo, pa molim gradonačelnika da razmisli o tome. Hvala lijepo. Hvala vam, kolega Petraševiću. Ima li još zainteresiranih za pitanja? Kolega Tihomir Florijančić, izvolite.
Hvala vam lijepa predsjedniče. Ja sam na jednoj od prethodnih sjednica gradskog vijeća postavio pitanje vezano za nagrađivanje naših mladih sugrađana koji su tek na početku svog studentskog radnog vijeka, a odnosilo se na stipendiranje učenika, studenata, gdje smo poslali poruku da se rad itekako isplati, pa smo ih nagradili stipendijama, plaćanjem vozačkog ispita i sl. Isto tako poslali smo poruku da se rad isplati i da je to poticaj onima svima drugima da vrijedno rade i da će eventualno za to biti onda i nagrađeni. No danas bih se osvrnuo na jednu drugu populaciju, a to je ona populacija naših sugrađana koji su već dali tijekom svog radnog vijeka obol i svojim obiteljima i ovom našem gradu, pa reći kao bih i društvu općenito, a odnosi se na naše umirovljenike. Vi ste, gospodine gradonačelniče, nedavno najavili da ćete isplatiti iz gradskog proračuna određeni iznos za božićnice našim umirovljenicima. Pa sad moje konkretno pitanje glasi koliki je to ukupan iznos, koliko će tih umirovljenika to dobiti, po kojim kriterijima i ono možda što je sad u ovom trenutku i najvažnije, kad će to biti. Eto, hvala lijepa. Hvala vam, kolega Florijančiću. Imamo li još zainteresiranih za pitanja prijedloge? Kolega Mihaljević, izvolite, vi ste sljedeći. Hvala lijepo, predsjedniče. Evo još jednom pozdrav gradonačelniku, zamjenicima, kolegicama i kolegama vijećnicima, predstavnicima gradske uprave, predstavnicima medija. Naime, evo ja sam već u nekoliko navrata upravo s ove govornice pitao vezano uz dječje vrtiće, jer naravno interes mi je u Tenji gdje treba biti evo novi vrtić za našu djecu. Kakva je situacija po pitanju prijave za izgradnju i dogradnju vrtića? Na zadnjoj sjednici znamo da je gradonačelnik izvijestio da su projekti spremni, da su prijavljeni na nacionalni plan oporavka i otpornosti. I evo, dobili smo informaciju u međuvremenu da su svi projekti prošli. Ja evo čestitam i gradonačelniku i cijelom timu koji je pripremao projektnu dokumentaciju. I evo, sada me trenutno zanima što će to značiti po pitanju sadašnjih kapaciteta i koliko će evo biti novih mjesta za upis djece i hoće li ova investicija u proširenje vrtića i izgradnju novih dovesti do toga da će Osijek biti grad koji će u narednom periodu moći upisati svu djecu u svoje vrtiće. Hvala lijepo. Hvala vam, kolega Mihaljeviću. Ima li još zainteresiranih? Kolega Barišić, izvolite. Hvala predsjedniče, dobar dan svima. Evo ja ću biti kratak, imam jedno pitanje za gradonačelnika. Evo gradonačelniče, zanima me da li nam možete reći više pojedinosti i detalja vezane uz projekt Osijek 4 koji je evo prošao kroz prijavu na nacionalni plan oporavka i otpornosti. Evo, toliko. Hvala lijepa. Zanimljivo pitanje, to će i mene zanimati definitivno. A kolega Stipe Grubišić se javio sljedeći, izvolite. Hvala lijepa. Evo sve vas lijepo pozdravljam. Imam jedno kratko pitanje za gradonačelnika. Zanima me u kojoj fazi je projekt uređenja bajera na jugu 2. Kada možemo očekivati nastavke radova i evo, ako nam se možete kratko obratiti i reći kada bi to moglo biti, jer to zanima i stanovnika juga 2 koji su već neke radovi dobili što se tiče tog bajera. Evo, hvala vam. Hvala vam lijepa, kolega Grubišiću. Čini se da nemamo više zainteresiranih za pitanja niti prijedloge, pa evo zaključujem ovaj prvi dio i pozivam gradonačelnika Ivana Radića da nam priopći odgovore. Gradonačelniče, izvolite. Hvala predsjedniče gradskog vijeća, poštovane
vijećnici i vijećnici, poštovani predstavnici medija. Sve vas srdačno pozdravljam, zahvaljujem se i na pitanjima i na inicijativama, pa evo da redom krenemo odgovarati. Vijećnica Šojat pitala je za groblje za kućne ljubimce. Ja se slažem s vama, to sam već i rekao, i evo zamolio bih direktora Novokmeta iz ukopa da napravi analizu pa da nas i pismeno obavijesti vezano za to što možemo po tom pitanju učiniti. Ja mislim da je to hvale vrijedna inicijativa. Što se tiče Zračne luke Osijek, kao što znamo, kolega Sarkanjac je na prošloj, mislim, sjednici gradskog vijeća uputio par inicijativa vezano za Zračnu luku Osijek. Ja sam i sa ove govornice i tada rekao da ćemo učiniti sve što možemo, i od onda do danas su se neke stvari promijenile. Kao što znamo, imamo 500 letove od Osijeka prema Zagrebu, Puli, Rijeci, Zadru, Dubrovniku i Splitu. Imamo let prema Minhenu koji je dobro popunjen. Trenutačno se pregovara sa još jednom kompanijom, te je u proračunu Vlade Republike Hrvatske, koji je jučer izglasan sa 77 glasova za i 50 glasova protiv, donesena odluka gdje će se za zračne luke izdvojiti određen dio sredstava. Ja sam na predzadnjem aktualnom prijepodnevu u Hrvatskom saboru tražio da se osiguraju sredstva za rekonstrukciju putničkog terminala Zračne luke Osijek, što je i javno i obećao ministar Butković. Što se tiče prijevoza do Zračne luke Osijek, to ćemo razgovarati sa direktorom Zračne luke, naravno napravit ćemo analizu i vidit ćemo što možemo učiniti po tom pitanju i koliko je to profitabilno, odnosno koliki bi to bio trošak. Što se tiče kolege Kušeca, pitali ste za staru pekaru, za upravni odjel za društvene djelatnosti. Kao što znate, a ja ću reći ovdje, grad Osijek, ja bih rekao da ljudi koji rade u gradu Osijeku rade u neadekvatnim uvjetima, da je zgrada u Kuhačevoj 9 nedovoljna, neprimjerana i neadekvatna za rad velikog broja ljudi koji tamo rade. Nažalost, to je tako, nažalost, to je nešto što smo naslijedili i činimo sve što možemo po tom pitanju, da ljudima osiguramo uvjete dostojna rada. Vi kad vidite ljudi kako rade, nažalost, u potkrovlju, u kakvim uvjetima, znate da smo nedavno spojili upravni odjel za urbanizam i upravni odjel za graditeljstvo. Evo, ja bih vas pozvao da dođete vidjeti u kakvim uvjetima naši inženjeri i arhitekti rade u upravnom odjelu za urbanizam. To je katastrofa i to je sramota. Ne bi li našli neko adekvatno rješenje s obzirom da nova zgrada za gradit je u ovim vremenima preskupa i bio bi prevelik luksuz, s obzirom da društvene djelatnosti imaju veze sa kulturom. Zajedno sa pročelnikom i sa djelatnicima iz društvenih djelatnosti došli smo do ideje kako bi uz minimalno ulaganja mogli te djelatnike preseliti u staru pekaru na bolje, novije mjesto gdje će se osjećati bolje, ugodnije i gdje će dati veći doprinos. Ne plaćamo nikakve penale za to. Što se tiče kolege Sobola, vidim predali ste liste za vijeće gradskih četvrti mjesnih odbora. Vi ste nositelj liste kod mene u Gornjem gradu. Ja vam želim svu sreću. Na idućoj sjednici gradskog vijeća možemo analizirati vaš rezultat. Što se tiče ljudi na listama za vijeće gradskih četvrti mjesnih odbora, ja čestitam svima koji su na bilo kojoj listi, u bilo kojoj stranci. Evo, svima želim puno sreće u nadi da kogod bio predsjednik tih gradskih četvrti i mjesnih odbora, da ćemo dobro surađivati, kao što sam surađivao i sa prošlim predsjednicima gradskih četvrti i mjesnih odbora. I sam sam bio vijećnik u gradskoj četvrti Gornji grad. Mislim da je to izuzetno bitno, mislim da je to prvi kontakt prema susjedima i mislim da tu trebaju, ja se nadam, dobiti povjerenje ljudi koji žele raditi za svoju gradsku četvrti i mjesni odbor. Ne vidim tu nikakvu poveznicu niti paralelu sa bilo kojom strankom, pa eto tako, ne vidim niti poveznicu primjerice u Vukovaru gdje isto ljudi su direktori na listi određene stranke, gdje, ne znam, ravnateljica gradske knjižnice je smijenjena iz ovog ili onog razloga, neki kažu politički, neki nepolitički i tako dalje. Ne bi to povlačio po stranačkom ključu, onda možemo, kažem vam, analizirati i druge gradove. Kogod je punoljetan, kogod zadovoljava uvjete, može se kandidirati na bilo kojoj listi. Ukoliko će raditi za dobrobit grada Osijeka, ja mu srca
želim to da radi, pogotovo što su vijeća gradskih četvrti mjesnih odbora, kao što znamo, volonterski posao gdje se mnogi nakon vrlo kratkog vremena iznenade koliko je to naporno, zahtjevno, veliki trud, veliko ulaganje, veliko odricanje, a često ste krivi za neke stvari koje ne možete napraviti u svojoj četvrti ili mjesnom odboru, ali još jednom evo kažem, želim vam sreću kao nositelju liste. Što se tiče kolege Požege, rekli ste naknada za novorođenu djecu, tako mi smo to, tj. Ja sam to obećao u programu, prošla je godina i pol mandata, nije prošla 4 godine mandata, tako da i sami ste rekli, pametan ste čovjek, da treba određeno vrijeme da bi se neke stvari napravile, mi ćemo težiti tome da što veći broj stvari koji smo obećali u svom predizbornom programu i ostvarimo, opet ponavljamo, u ovih godinu i pol mandata smo napravili neke stvari koje nismo obećali u predizbornom programu, imamo još 2,5 godine mandata, pa eto, nakon 2,5 godine mandata možemo pričati o naknadi za novorođenu djecu. Spomenuli ste najam bicikala, mene to iznenađuje da vi to spominjete, prošli puta sam odšutio, ovaj puta neću, 1.000.000 kuna je trošak najma za bicikle, a vi ste tada uprosjedili na ovom mjestu dio vladajuće većine koja je i donijela tu odluku da ide najam za bicikle, a mi to sada plaćamo godišnje 1.000.000 kuna ili neprofitabilno, tako da ne volim se osvrtati na prošlo vrijeme, ali evo, kad tražite drugi puta, ja vam to tako moram i reći. Što se tiče stare pekare, uskoro ćemo donijeti pravilnik o korištenju prostora u staroj pekari, režijski troškovi su podijeljeni 80% Ferijalni savez, 20% grad Osijek, grijanje plaća svako prema kvadraturi površine koju koristi. Ako hoćete troškovi koliki su, točno koliko je plaćeno, možemo to i dati početkom 2023. kada i dođu računi. Vijećnik Legetin je pitao za pomoćnike u nastavi, tako je, to je projekt Osigurajmo im jednakost, 101 pomoćnik za 112 učenika, nekih 4,5 milijuna kuna EU sredstava, 750.000 kuna vlastitih sredstava za 101 učenika. U međuvremenu se javi još djece koji imaju poteškoća u nastavi mimo EU projekta i samim time grad Osijek i svojih sredstava, što radi rijetko koji grad, osigurava pomoćnike u nastavi, za što izdvajamo još 1.200.000 kuna. Također, jedan smo od rijetkih gradova koji izdvaja sredstva i za pomoćnike u nastavi za djecu u vrtiću i nastavit ćemo to raditi. Sve ukupno zato vlastitih sredstava izdvajamo 2 milijuna i ono što je bitno za reći da svako dijete koje ima dokaz da mu treba pomoći u nastavi u gradu Osijeku i ima tog pomoćnika u nastavi, inicijativu koju ste vi rekli, ja sam je jučer dobio od pomoćnika u nastavi, potpisano, mi ćemo to naravno razmotriti, vidjeti u okviru svojih financijskih mogućnosti, ali ono što moram napomenuti da mi svojih vlastitih sredstava izdvajamo 2 milijuna kuna i da mimo EU projekta izdvajamo ovih 1.200.000 kuna. Mi smo povukli ove godine 4,5 milijuna kuna, mogli smo povući 5,5 milijuna kuna, znači 1.000.000 kuna više, to je tražen da na godinu budemo tu ažurniji po osnovnim školama kako bi što veći broj djece koji imaju pravo na pomoćnika na vrijeme prijavili na EU projekti, jer ovih 1.200.000 kuna nastaje zato što su se kasnije javili, kasnije je obrađeno po osnovnim školama i samim time ulaze u trošak taj grada. Recimo da ne ulaze, onda bi tu mogli dići. Kada govorimo primjerice u Splitu, ok, oni su digli satnicu pomoćnika u nas, ali su tako su digli i cijenu dječjih vrtića. Tako da mi nismo dizali, evo neki dan smo i potpisali kolektivni ugovor sa odgajateljicama, gdje smo digli prava, također potpisali su kolektivni ugovor i sa Unikomom i sa Vodovodom, gdje svim radnicima rastu prava. Ove godine 47 odgajateljica na neodređeno i da sada dalje ne nabrajam. Svakako ćemo razmotriti tu inicijativu koja nam je došla jučer. Vijećnica Ricel je pitala vezano za Sakuntala park, tako je, poslali ste mi prije nekih mjesec dana upit, jednostavno evo, nismo stigli, ali ja ću vam sada odgovoriti usmeno, ako želite možemo i pisano. U svibnju 2017. godine izrađena je konzervatorska studija koju je odobrilo Ministarstvo kulture za 4 spomenika, odnosno poprsja, to su Franjo Kuhać, Hocendorf,
Pajo Kolarić i Valdinger, je li tako? I tamo je ustanovljeno je da su postavljeni 70. godina 20. stoljeća, te da su naknadno postavljeni, to jest da su oni naknadno uneseni elementi. Na sjednici, drugoj sjednici odbora za spomenike, koja se održala 2018. godine, nakon kratke rasprave, mislim da je jednoglasno donesen zaključak da se ti spomenici pohrane u skladištu u prostorijama tvrtke Ukop, gdje sam razgovarao s direktorom, gdje se i danas koliko znam nalaze, ali svakako se slažem i evo, predlažem vam da uputite inicijativu, možemo i trebali bi možda i osnovati i odbor gdje bi odlučili gdje ćemo sa ta četiri poprsja koja svakako treba staviti na primjereno mjesto u gradu Osijeku. Također pitali ste, to jest rekli ste inicijativu za jelovnik u školama, da on se razlikuje od škole do škole, ja sam već jednom odgovarao na ta pitanja pred medijima, tu isto kako uvodimo riznicu u škole, to jest u gradsku upravu gdje će sve biti centralizirano, tako moramo i pitanje jelovnika u školama. Neke škole stvarno imaju jako dobar jelovnik, neke nažalost nemaju, tu moramo učiniti sve što je u našoj moći u okviru mogućega i dopuštenog da naša djeca jedu u istinu zdrave obroke. Što se tiče braniteljske udruge Pleter, ono što znam da velika većina škola i naruče od njih namirnice, ali evo, učinit ćemo to sve. Ja sam čak i rekao inicijativu da bi škole po meni trebali tjedan dana ranije ili dva tjedna ranije objavljivati na svojim internetskim stranicama što će djeca jesti u narednom tjednu, kako bi roditelji to znali, kako bi se mogli izorganizirati. Ja se tu apsolutno slažem s vama i učinit ću sve da to dovedemo i u red. Zatim, bila je inicijativa kolege Petraševića, shvaćam da tamo kao dekan radi u Radićevoj ulici, pa ste samim time i dali inicijativu, tako je zbog radova u Radićevoj ulici, od ulice Hrvatske Republike do Reisnerove ulice, imamo 7 ugostiteljskih objekata koje ćemo osloboditi plaćanja zakupnine, kao što smo i na inicijativu sada bivšeg vijećnika Blagojevića dali i oslobađanje od plaćanja najma jedan mjesec za 4 ugostiteljska objekta u Strossmayerovoj ulici. Osobno ime gospodina Blagojevića, koristim priliku da čestitam gospodinu Zimi, vijećniku i profesoru na ulasku u gradsko vijeće. Što se tiče kolege Forjančića, pitali ste za božićnice. U 2022. godine planirano sredstva od 1,5 milijuna kuna. Kao što znamo, evo i nedavno smo i potpredsjednik gradskog vijeća, gospodin Šerić i ja, to i predstavili. Mi smo digli cenzus. Naime, kada sam došao za gradonačelnika, cenzus je bio 2200 kuna i primalo je božićnice, samim time i uskrsnice, oko 6000 umirovljenika, mi smo podigli odmah cenzus na 2500 kuna i sada prima rekordan broj umirovljenika, božićnici između 9 i 10000 umirovljenika. Idući tjedan ćemo krenuti sa isplatom, ja ću to još napomenuti da mi i sufinanciramo gradski prijevoz, otvorili smo i treći dnevni boravak, nadamo se da ćemo širiti i mrežu dnevnih boravaka za naše umirovljenike, pomažemo udruge, a evo nakon COVID pandemije od ove godine vraćamo i novu godinu za umirovljenike. Zatim kolega Mihaljević je pitao za vrtića, što ste pitali na prošloj sjednici. Evo ja ću samo reći 5 od 5 i tada sam rekao s ove govornice, a evo možemo se pohvaliti da je to sada i službeno, od 5 prijavljenih vrtića koje smo najavljivali, ministarstvo je prihvatilo svih 5 gradu Osijeku, osim vrtića u Tenji za koji ste se i sami zalagali, tu je vrtić na Uskim njivama, također tu imamo dogradnju vrtića Latica, dogradnju vrtića Sjenčica na Sjenjaku, te izgradnju vrtića u Cvjetnom naselju. To je 5 vrtića, 5 smo prijavili, znači 3 izgradnje, 2 dogradnje, svih 5 je prošlo. Govorimo o 32 milijuna kuna bespovratnih sredstava koje smo dobili, gdje smo dobili dobar omjer, mislim da je 7 milijuna evra otprilike su troškovi svih vrtića, a 4,2 milijuna evra je od toga bespovratno. Kao što sam rekao, mi smo ove godine upisali dobrom i pametnom preraspodjelom vrtićkih prostora 243 djece više, 9 novih
jasličkih skupina, 11 dodatnih vrtičkih skupina, 47 odgojiteljica na neodređeno, još jedna skupina koja radi do 21 sat, još jedna skupina koja ide po Montessori programu, tako da potpisali smo kolektivni ugovor sa dječjim vrtićima, tako da, da mislim da po pitanju vrtića smo uistinu puno toga i napravili, najviše nas veseli početak izgradnje dječjih vrtića. Zatim kolega Barišić je pitao vezano za projekt Osijek 4, tu smo također najavljivali i sa ove govornice i nedavno smo bili u Hrvatskim vodama gdje smo potpisali zajedno s Hrvatskim vodama, Ministarstvu gospodarstva, grad Osijek je dobio 22 milijuna evra, mislim da je 13 gradova, ako se ne varam, prošlo, od tih 13 gradova grad Osijek dobio najveći iznos sredstava, od tih 22 milijuna evra, 80% je iz EU sredstava, 20% je nacionalna komponenta Hrvatske vode i vodovod Osijek. Govorimo o izgradnji, dogradnji, rekonstrukciji vodoopskrbne i kanalizacijske mreže na području ulica Kapelske, Kolodvorske, Sljemenske, Gundulićeve u tri faze, dijelu Stepinčeve, te s obzirom da vi dolazite iz Višnjica, 14 km vodovodne mreže u Višnjicu. Velik projekt, ogroman projekt koji će započeti sa izgradnjom u travnju 2023. godine i bit će gotov do 2025. godine. Napominjam opet, velik iznos iz EU sredstava i velik iznos iz nacionalnih sredstava, gdje ćemo svakako dobiti bolje uvjete, a moram još reći da pročistač otpadnih voda se bliži kraju i da će njegov probni rad biti pušten u proljeće iduće godine. I mislim da je još bilo pitanje kolege Grubišića vezano za Bajer na jugu 2. Kao što znate, kada i prije nego sam postao gradonačelnik, upozoravao sam na problem Bajera i kada sam postao gradonačelnik dobio sam peticiju par tisuća ljudi sa juga 2, gdje je Bajer uistinu prijetilo isušivanje. Znači, to je bilo maltene već gotova stvar da će doći do presušivanja jezera. Tada u dogovoru sa Hrvatskim vodama, sa vodovod Osijek, sa gospodinom Pandićem ispred gradske četvrti jug 2, te grad Osijek, došli smo do rješenja gdje smo iskupali bunar na dubinu od 83 metra, 23 litre po sekundi koji jezero prihranjuje vodom. Nakon što smo uspjeli spasiti Bajer od presušivanja, gdje su reakcije uistinu svih stanovnika na jugu 2 bile odlične, krenuli smo dalje u procedure koje idu, a to je rješavanje imovinsko-pravnih odnosa koje rješavamo. Danas, ja mislim, predzadnja točka upravo rješavanje pitanja Bajera na jugu 2, gdje ćemo oko 1.100.000 kuna osigurati za kupnju, što od privatnih osoba, što od instituta. Imamo pismo namjere, nakon što Bajer, danas ja sam siguran, i riješimo te imovinsko-pravne odnose, njega ćemo, proglasit ćemo ga kao komunalnu infrastrukturu, gdje ćemo ići onda u daljnje korake, to je recimo da Bajer bude, ja neću reći kao Buntek, nego da bude još ljepši, znači sa rekreativnim sadržajem i sa svime onim što stanovnicima Juga 2, a i svim građanima grada Osijeka treba. Tako da će Bajer, prije godinu dana je skoro presušio, sada nakon godinu i pol dana, osim što smo ga napunili vodom, rješavamo njegove imovinsko-pravne odnose i bit će uistinu na ponos svih Osjećana. I preskočio sam, gospodin Bilandžić je pitao vezano za, mislim, sportske objekte, ako se ne varam, mi na ovoj sjednici imamo dokapitalizaciju sportskih objekata, što nam je revizija do sada nije davala vezano za to negativno mišljenje prije nego što sam ja postao gradonačelnik, znači to se vuče već godinama. Danas ćemo dokapitalizirati na ovoj sjednici, predložili se sportski objekti kao javna ustanova, pa ja mislim da prije preoblikovanja bi trebalo napraviti dobru analizu toga, znači da vidimo što su tu troškovi i koristi, pogledati sa svih aspekata, pa kad dobijemo cjelovitu analizu, cjeloviti pogled na to sve, onda bi mogli i donijeti zaključak, jer mislim da je paušalno izjaviti da bi to bilo bolje sa poreznog aspekta. Mislim da se treba onako
pristupiti tome temeljito. Možemo staviti iduće godine da napravimo analizu, pa na temelju neke dobre analize donijeti i zaključak. Eto, ako sam odgovorio na sva pitanja, ja vam se zahvaljujem na pozornosti, zahvaljujem se na pitanje, zahvaljujem se na inicijativama i nastavljamo dalje sa radom. Hvala vam. Hvala vam, gradonačelniče, na iscrpnim odgovorima. Pratili smo, jeste odgovorili na sve, a sad o zadovoljstvu ćemo vidjeti u sljedećim minutama. Dakle, kako je rečeno, nezadovoljni vijećnici gradonačelnikovim odgovorima imaju do jedne minute za izraziti svoje nezadovoljstvo, a gradonačelnik naravno na to odgovoriti. I evo, prijave kreću. Kolega Kušec, vi ste prvi, sljedeći možete odakle želite. Hvala vam, kolega Kušec. Kolega Bilandžić se sljedeći javio, izvolite. Ne, sve je okej. Hvala kolega Bilandžiću. Kolega Sobol, izvolite. Hvala kolega Sobol. Kolega Požega, izvolite. Hvala vam lijepa. Gradonačelniče, imate li želju? Nemate želju reagirati dalje na to. Hvala vam na uštedi vremena. I prelazimo na sljedeću točku dnevnog reda, a to je točka četvrta. Prijedlog odluka o dodjeli javnih priznanja grada Osijeka. Zlatna plaketa grb grada Osijeka za životno djelo, zlatna plaketa grb grada Osijeka te pečat grada Osijeka. Odbor za dodjelu javnih priznanja grada Osijeka utvrdio je prijedloge za dodjelu javnih priznanja grada Osijeka za 2022. godinu. Uz poziv za sjednicu dobili ste prijedloge Odbora za dodjelu javnih priznanja s obrazloženjima. Konstatiram da sam ja kao predsjednik odbora ujedno i predstavnik odbora, pa ukoliko bude potrebno. Gradonačelnik je razmatrao i podržao sve prijedloge odbora, Odbor za statutarno pravna pitanja također je razmotrio navedene prijedloge i nije imao primjedbi. Predlažem zajedničku raspravu o svim prijedlozima za dodjelu javnih priznanja, a glasovanje ćemo odraditi o svakom prijedlogu zasebno. Pa, dakle, evo, otvaram... Pardon, molim već... Dakle, ovaj... Jeste li za da raspravljamo o podtočkama zajedno? Mislim da ne moramo to nešto, ali moramo formalizirati jer će me Ružica inače koriti. Tako da evo, idemo. Otvaram glasovanje o tome da objedinimo raspravu o tri podtočke ove točke. Tko je za? Hvala vam lijepa. Jednoglasno smo
odlučili da ćemo o ova tri prijedloga raspravljati zajedno. Otvaram raspravu, pozivam da se prijavite za raspravu koliko imate komentara ili nekakvih osvrta na predložene ovogodišnje dobitnike. Evo sad ćemo sa predlogom, hvala vam. Ja ću se prebaciti ovamo da to naprosto zgodnije izgleda. Dakle, zlatna plaketa Grb grada Osijeka za životno djelo. Odbor je odlučio kako vam predlaže da ovo priznanje dodijelimo gospođi Veri Svoboda Njikoš uz obrazloženje da je dakle njezin doprinos kulturnom stvaralaštvu, očuvanju tradicijskih slavonskih i starogradskih pjesama te promicanje grada Osijeka, nešto što doista evo, ovu nagradu zaslužuje. Što se tiče zlatne plakete Grb grada Osijeka, odbor je predložio da se ona dodijeli udruzi Centar za nestalu i zlostavljanu djecu u području dakle, socijalne skrbi i odgoja djece i mladih uz dakle, obrazloženje da su dali izniman doprinos upravo u tome području, a kao što vidimo dakle, i nedavnim otvorenjem ovoga novog centra u Osijeku, ali i velikim priznanjima i na međunarodnoj razini, dakle između ostalih i od Švedske kraljice, doista možemo reći da pronose ime grada Osijeka diljem Europe i da sav rad koji su do sada dali isto tako govori tome u prilog. Te, dakle, pečat grada Osijeka, odbor je na osnovu poticaja, predlaže Zvonimira Bogdanovića kao za izuzetan doprinos u području sporta odbojke točnije, dakle gdje u materijalu imate svo ono široko obrazloženje uz životopis gospodina Bogdanovića. Dakle, evo, to je ukratko naših troje dobitnika. Dakle, svjedočite ujedno tome da smo kao odbor dakle, malo išli suziti dakle, broj dobitnika ove godine, već prošle godine smo malo krenuli u tom smjeru i evo, ja moram priznati 10 godina obilazim gradove prijatelje Osijeka, dakle u raznim svojstvima u kojima sam u zadnjih 10 godina ovdje sudjelovao u radu, uglavnom je to upravo tako. Dakle, po nekakvoj kategoriji nagrade bude jedna nagrada. Mi smo malo doživjeli jednu inflaciju zadnjih godina i nekako smatrali smo evo, u ovom sastavu odbora za dodjelu javnih priznanja da bi bilo dobro dakle, vratiti se korijenu te ideje i dakle, doista nagrađivati one najbolje prijedloge za tu godinu, što ne znači da se prijedlozi koji ove godine nisu usvojeni možda neće usvojiti do godine, ako ih naravno predlagatelji ponove. Toliko iz ove jedne uloge. Dakle, evo sad otvaramo raspravu, ako imate neko, nekakvih potreba za raspravama, kolega Đapiću, izvolite. U ime kluba. Hvala gospodine predsjedniče, ja bih vrlo kratko, ali mislim da je vrijedno još jedan put nešto reći, a budući se radi o ljudima ili institucijama koje ćemo kroz koji sekund ili minutu izglasovati i proglasiti na neki način našim dobitnicima ovih priznanja. Vrlo mi je drago da smo uzeli jedan pravac koji je iznimno bio važan da bi se prekinula jedna praksa koja je stvarno vodila malo ka inflaciji dodjela priznanja grada Osijeka i držim da je ovo model koji bi trebalo i u perspektivi zadržati, jer onda on kroz ovakav način zaista osigurava dodjelu priznanja onima koji ju istinski zasluže. Dakle, Vera Svoboda Njikoš zasigurno je osoba po svim parametrima, po svim promišljanjima koja zaslužuje od grada Osijeka priznanje za životno djelo.
ne moram ponavljati, imate svi i u papirima zbog čega to radimo, kao i centar za nestalu i djecu koja su podložna, bi bila nasilje, i svemu onome što je taj centar napravio, kao i za gospodina Zvonimira Bogdanovića koji je odgojio generacije i generacije odbojkaša. Dakle, mislim da je to jedan model kojim bi trebali i u perspektivi se ponašati, i naravno da ćemo mi u ime kluba naše nezavisne liste podržati ovaj prijedlog, a i unaprijed evo svima i čestitam koji će, vjerujem, dobiti unisonu potporu, ja mislim, svih gradskih vijećnica i vijećnika, da na dan grada u na svečanoj sjednici im budu ta priznanja dodijeljena. Hvala. Hvala vam lijepo, kolega Đapiću. Ima li još nekakvih potreba? Ako nema, ja vam predlažem da prijeđemo na glasovanje. Kolegice Riculi, izvolite. Možete, da. Hvala vam lijepa na ovom doprinosu. Ako nemamo drugih javljanja za riječ, ja ću zaključiti raspravu i predložiti vam da prijeđemo na glasovanje. Pa tako, stavljam na glasovanje prijedlog odluke o dodjeli javnog priznanja Zlatna plaketa grb grada Osijeka za životno djelo gospođi Veri Sloboda Njikoš za izuzetan doprinos u kulturnom stvaralaštvu. Molim vas da se izjasnite. Hvala vam lijepo, zaključujem glasovanje i konstatiram da smo prijedlog prihvatili jednoglasno. Pod 2. Stavljam na glasovanje prijedlog odluke o dodjeli javnog priznanja Zlatna plaketa grb grada Osijeka udruzi Centar za nestalu i zlostavljanu djecu u području socijalne skrbi i odgoja djece i mladih. Tko je za? Kolega Sobol, probajte još jednom. Hvala vam lijepa, zaključujem glasovanje i konstatiram da smo jednoglasno prihvatili i prijedlog za dodjelu plakete grb grad. Što? A, to će se za jedno desetak sekundi vratiti, ali da. Očito je kolega Sobol naelektriziran nakon ovog aktualnog sata, pa onda da, pa nam je srušio sustav, ali dobro, moj semafor radi, pa vas pratim. Hvala lijepa. Dakle, podtočka treća. Stavljam na glasovanje prijedlog odluke o dodjeli javnog priznanja pečat grada Osijeka gospodinu Zvonimiru Bogdanoviću za izuzetan doprinos u području sporta. Hvala vam lijepa, zaključujem glasovanje i konstatiram da smo jednoglasno prihvatili i ovaj prijedlog i čestitam svim dobitnicima, što ćemo dakako učiniti i preko sutra na svečanoj sjednici. A vama svima hvala na sudjelovanju i u ovoj točci. Idemo na točku petu, a to je mali nadnaslov rebalans. Dakle, peta točka pod A sadržava prijedlog izmjena i dopuna proračuna grada Osijeka za 2022. i projekcija za razdoblje 2023. i 2024. te pod B prijedlog odluke o izmjenama odluke o izvršavanju proračuna grada Osijeka za 2022. godinu. Gradonačelnik je utvrdio navedene prijedloge te iste dostavio gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo, Odbor za statutarno pravna pitanja, Odbor
Odbor za ljudska prava i prava nacionalnih manjina i Odbor za mjesnu samoupravu razmatrali su navedene prijedloge i nisu imali primjedbi. Dakako, predlažem zajedničku raspravu za podtočke A i B ove točke dnevnog reda. Glasovat ćemo o svakom prijedlogu posebno, pa vas prvo molim da pristupite elektroničkom glasovanju o prijedlogu za zajedničkom raspravom o ovoj točki dnevnog reda, da se izjasnite jeste li da spojimo ove točke koje ne znam kak bi ni razdvojili, ali dobro. Kolega Sarkanjac, kolega Zima, stišćemo. Dobro, svi smo za objedinjenu raspravu, zaključujem glasovanje i konstatiram da smo jednoglasno prihvatili ovaj moj prijedlog, pa krećemo sa raspravom. Krećemo sa raspravom, dakle, imali želja za raspravom o rebalansu proračuna? Pa da, želja, jer ja iskreno potrebu ne znam kako bih vidio, pa zato pitam želja. Dakle, ako nema, evo, kolegica Ricl se javila, izvolite kolegice. Što, ne, rebalans, da, ne, rebalans je, da, dobro. Hvala vam lijepa na pitanju. Dakle, po pitanju kulturne strategije, ima li još neko za raspravu, dakle, od kolega vijećnika prije što pristupimo odgovoru na pitanje kolegice Rica? Ne, nije tema kulturna strategija, pa ne bismo, ali dakle, ako nema drugih pitanja, evo, kolega Alerić, da, izvolite, dakle, gdje smo po tom pitanju, zanima našu kolegicu Riclu. Nasmio sam se oprostiti, dobar dan, zato što je rekao kolega da smo u staroj pekari po tom pitanju. Pa manje više nije ni tako daleko od istine. Nismo odustali od strategije, mislim da, odnosno siguran sam i u razgovoru s gradonačelnikom, da nećemo niti odustati, ali smo malo u jeku svih okolnosti i svega što se događa promijenili ono kako ju mislimo izraditi. Dakle, znate, bili ste na nekim i sastancima kada smo prezentirali onu jednu lijepu knjižicu koja nam je dala jedan šlagvort i uvod da uopće razmišljamo o strategiji koju je radio dio iz ekonomskog fakulteta i znate o čemu pričamo, da sad ne širim temu. I naša ideja da na temelju toga pokušamo sada s KC-om koji nam i jest nekakva središnja ustanova koja se sad već mislim jako dobro isprofilirala i sadržajno, tematski, ali i organizacijski, da pokušamo napraviti još ove godine analizu. Analizu znači da napravimo sve one preduvjete, kolega Bilandžić je spomenuo strategiju sporta, da vidimo zapravo gdje nam je kultura sada i što zapravo mi očekujemo od nje. Mislili smo da ako sad idemo u samo raspisivanje onoga što smo pričali na samom početku, što smo spomenuli i javnog poziva i svega, da možda temeljem iskustva iz sporta ne bismo dobili pod navodnicima našu situaciju, bez obzira na struku koja je prava, prva i koja će na kraju vjerojatno iznjedriti između ostalog i strategiju kulture. Dakle, cilj je da kulturni centar napravi, odnosno dobije zadatak, hoće li to ići kroz okrugle stolove, kroz radionice, kroz organizaciju nekakvih događaja, dakle, uz jednu skupinu koja će uključiti ljude izvan, dakle, sustava, koji se ne bave ničim drugim, uvjetno rečeno, nego žive i rade za kulturu, da napravimo, dakle, da vidimo
gdje nam je kultura, što očekujemo od kulture i kako mislimo da bi nam kultura trebala izgledati. Također smo promišljali možda da ne idemo na 10 godina, nego na kraći period zbog i razvoja i digitalnih sadržaja u kulturi i svega ostalog, da ne bismo donijeli neki dokument, opet govorim sad, dali ste mi dobar šlagovor za sport, kojeg smo donijeli, kojeg smo napravili, a kojeg se možda nećemo baš u cijelosti pridržavati, niti biti sretni, a izglasat ćemo ga na gradskom vijeću. Dakle, da završim, cilj nam je napraviti do kraja ove godine, dakle, jedan ozbiljan set radionica, vidjeti gdje smo i onda u sljedećoj godini zapravo nadam se izraditi i kompletnu strategiju kulture za koju mislim da će, kako sad razgovaramo, biti na jedno kraće razdoblje, ne na 10 godina. Hvala. Hvala vam kolega Aleriću. Dakle, ako... A evo i kolegice Šojat, izvolite. Hvala vam lijepa, kolegice Ricl, pretpostavljam da je ovo replika, jel? Jer drugo ne može biti. Smijete repliku do dvije minute?
Hvala vam lijepo kolegice Ricel, ja sam siguran da kolega Krmpotić nije ni sanjao kuću otići rasprava o rebalansu proračuna, ali dobro. Neka nas, mislim, vi čitate taj dnevni red pa vidite da poslije postoje programi u kulturi, pa programi u obrazovanju koje ćemo svi prešutiti, ali dobro, ako smo se ispucali sad, meni drago. Dakle, ukoliko nema novih doprinosa raspravi o rebalansu proračuna kao financijskom dokumentu, ja vas pozivam da pristupimo glasovanju o to pod točkama A i B, kao što smo najavili, raspravljali smo zajedno, ali ćemo glasovati odvojeno. Pa evo, stavljam na glasovanje prijedlog izmjena i dopuna proračuna grada Osijeka za 2022. i projekcija za razdoblje 2023. i 2024. Molim vijećnike da pristupe glasovanju, da se izjasne jesu li za, protiv ili, ne daj Bože, suzdržan. Kaže, nek se malo i šareni, ili tako. Odglasovali. Zaključujem glasovanje i konstatiram da je sa 18 glasova za, 6 glasova protiv i 5 suzdržanih prihvaćen prijedlog izmjene i dopuna proračuna grada za ovu godinu. O točka B. Stavljam na glasovanje prijedlog odluke o izmjenama odluke o izvršavanju proračuna grada Osijeka za 2022. godinu. Hvala vam lijepa, s jednakim brojem, zaključujem glasovanje, s jednakim brojem smo i ovu podtočku odradili, dakle 18 glasova za, 6 glasova protiv i 5 suzdržanih, prihvatili smo prijedlog odluke o izmjenama odluke o izvršavanju proračuna grada Osijeka. Prelazimo na vezane programske točke, a to je točka 6. Prijedlog programa izmjena i dopuna programa javnih potreba grada Osijeka za 2022. u A. kulturi, B. predškolskom odgoju i obrazovanju, C. osnovnom školstvu, D. tehničkoj kulturi, E. sportu, F. socijalnoj skrbi i zdravstvu. Gradonačelnik je utvrdio ove prijedloge izmjena i dopuna programa javnih potreba grada Osijeka za 2022. te ih dostavio gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo i Odbor za statutarno pravna pitanja razmatrali su navedene prijedloge i nisu imali primjedbi. Ja vam kao i uvijek predlažem zajedničku raspravu o ovoj cijeloj točki dnevnog reda. Glasovat ćemo o svakom prijedlogu posebno. Pa vas evo molim da glasovanjem potvrdite tu ideju o objedinjenoj raspravi pod točkama A do F. Hvala vam lijepa, zaključujem glasovanje i konstatiram da smo jednoglasno prihvatili prijedlog o objedinjenoj raspravi, pa sada otvaram raspravu pod točkom 6 od A do F. Kolegice Šojat, izvolite. Novih 5 minuta. Sada
Hvala lijepa. Kunam se, nisam ju ja nagovorio na ovo. Dakle, ukoliko nema novih doprinosa raspravi na točku šestu, ja ću zaključiti raspravu i krenimo glasovati. Stavljam na glasovanje prijedlog programa izmjena programa javnih potreba u kulturi grada Osijeka za 2022. Molim vas da pristupite elektroničkom glasovanju. Kolega Jukić, još jednom stisnite samo ovaj da uhvati. Hvala vam lijepa. Zaključujem glasovanje. Dakle, sa 18 glasova za, 4 glasa protiv i 7 suzdržanih prihvatili smo izmjene programa javnih potreba u kulturi. Pod B, stavljam na glasovanje prijedlog programa izmjena programa javnih potreba u predškolskom odgoju i obrazovanju na području grada Osijeka za ovu godinu. Hvala vam lijepa, zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 18 glasova za i 11 suzdržanih glasova prihvatili prijedlog izmjena programa javnih potreba u predškolskom odgoju. Pod točka C, stavljam na glasovanje prijedlog programa izmjena i dopuna programa javnih potreba u osnovnom školstvu na području grada Osijeka za 2022. godinu. Molim vas da glasujete. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 18 glasova za i 11 suzdržanih glasova podržali i izmjenu programa javnih potreba u osnovnom školstvu. Prelazimo na podtočku D, stavljam na glasovanje prijedlog programa izmjena programa javnih potreba u tehničkoj kulturi na području grada Osijeka za ovu godinu. Molim vas da se glasovanjem izjasnite. Hvala vam lijepa, zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 18 glasova za i 11 suzdržanih podržali i prijedlog izmjene programa javnih potreba u tehničkoj kulturi. Pod točka E, stavljam na glasovanje prijedlog programa izmjena i dopuna programa javnih potreba u sportu na području grada Osijeka za 2022. godinu. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 18 glasova za, 4 protiv i 7 suzdržanih prihvatili prijedlog izmjena i dopuna programa javnih potreba u sportu. Pod točka F, stavljam na glasovanje prijedlog programa o izmjenama i dopunama programa javnih potreba u socijalnoj skrbi i zdravstvu grada Osijeka za ovu godinu. Molim vas da glasujete. Hvala vam lijepa, zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 18 glasova za i 11 suzdržanih prihvatili i prijedlog izmjena i dopuna programa javnih potreba u socijalnoj skrbi i zdravstvu za ovu godinu. Time smo iscrpili točku 6. i prelazimo na točku 7. Prijedlog programa izmjena i dopuna programa za 2022. Pod A, građenja komunalne infrastrukture, pod B, održavanje komunalne infrastrukture, pod C, stjecanja stanova, pod D, uređenja građevinskog zemljišta za izgradnju u gradu Osijeku, te pod E, raspodjele sredstava spomeničke rente. Gradonačelnik je utvrdio ove prijedloge izmjena i dopuna programa javnih potreba grada Osijeka za ovu godinu, te ih dostavio Gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo i Odbor za statutarno pravna pitanja razmatrali su sve navedene prijedloge i nisu imali primjedbi. Odbor za komunalno stambeno gospodarstvo i promet razmatrao je navedene prijedloge po podtočkama A, B i C i nije imao primjedbi, kao i Odbor za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša koji je razmatrao navedene prijedloge pod podtočkama A, C, D i E i isto tako nije imao primjedbi. Predlažem vam ponovno zajedničku raspravu o ovoj točki dnevnog reda. Glasovat ćemo naravno o svakom
prijedlogu pod točkama zasebno. Molim vas da pristupite glasovanju o prijedlogu da objedinimo raspravu od A do E. Kolega Jukiću. Hvala vam lijepo, zaključujem glasovanje i konstatiram da smo jednoglasno prihvatili objedinjenu raspravu, koju evo, otvaramo. Dakle, od A do E, nakon što smo riješili softver, sada nam je na stolu hardver. Dakle, ako ima želja, a očito da nema, ja vam se na tome od srca zahvaljujem i zaključujem raspravu, pa ćemo prijeći odmah i na glasovanje. Pod točka A. Stavljam na glasovanje prijedlog programa izmjena i dopuna programa građenja komunalne infrastrukture za 2022. godinu. Hvala vam lijepa, zaključujem glasovanje. Konstatiram da smo sa 18 glasova za i 10 suzdržanih prihvatili prijedlog izmjena i dopuna programa građenja komunalne infrastrukture. Pod točka B. Stavljam na glasovanje prijedlog programa izmjena programa i održavanja komunalne infrastrukture za ovu godinu. Molim vas da glasujete. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 18 glasova za i 10 suzdržanih prihvatili i prijedlog izmjena programa održavanja komunalne infrastrukture. Pod C. Stavljam na glasovanje prijedlog programa izmjene programa stjecanja stanova za 2022. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 18 glasova za i 10 suzdržanih prihvatili i prijedlog izmjene programa stjecanja stanova za ovu godinu. Pod točkom D. Stavljam na glasovanje prijedlog programa izmjena i dopuna programa uređenja građevinskog zemljišta za izgradnju u 2022. godini. Molim vas da glasujete. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 18 glasova za i 9 suzdržanih prihvatili i prijedlog programa uređenja građevinskog zemljišta za izgradnju za ovu godinu, dakle izmjenu i dopunu. Pod točka E. Stavljam na glasovanje prijedlog programa izmjene programa raspodjele sredstava spomeničke rente za 2022. Molim vas da glasujete. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 18 glasova za i 9 suzdržanih prihvatili i ovaj prijedlog. Prelazimo na točku 8. Prijedlog programa o izmjeni programa korištenja sredstava ostvarenih raspolaganjem poljoprivrednim zemljištem u vlasništvu Republike Hrvatske i naknade za promjenu namjene poljoprivrednog zemljišta za grad Osijek u 2022. godini. Gradonačelnik je utvrdio navedeni prijedlog programa o izmjeni programa te isti dostavio gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo i Odbor za statutarno pravna pitanja razmatrali su navedeni prijedlog i nisu imali primjedbi. Otvaram raspravu, pozivam vas da se prijavite ukoliko imate želju raspravljati o ovoj točki dnevnog reda. Nije nikad bio hit, pa neće ni danas izgleda. Dakle, zaključujem raspravu. Molim vijećnike da pristupe glasovanju o prijedlogu programa, o izmjeni programa korištenja sredstava ostvarenih raspolaganjem poljoprivrednim zemljištem u vlasništvu Republike Hrvatske i naknade za promjenu namjene istog takvog zemljišta u 2022. godini. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 21 glasom za i 7 suzdržanih prihvatili prijedlog izmjene programa korištenja sredstava od poljoprivrednog zemljišta i određujem stanku u trajanju od 20 minuta.
Dobro, čini sve da smo... Da, da, to je važeće, da. Čini se da smo gotovo, pa kompletni. Krećemo dalje prema dnevnom redu. Stigli smo do točke 9. Prijedlog proračuna grada Osijeka za 2023. i projekcija za razdoblje 2024. i 2025. te pod točka B. Prijedlog odluke o izvršavanju proračuna grada Osijeka za 2023. godinu. Gradonačelnik je utvrdio navedene prijedloge, te iste dostavio Gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo, Odbor za statutarno pravna pitanja, Odbor za ljudska prava i prava nacionalnih manjina i Odbor za mjesnu samoupravu razmatrali su navedene prijedloge i nisu imali primjedbi. Dostavljeni su vam i amandmani Kluba vijećnika Domovinskog pokreta. A naravno predlažem zajedničku raspravu za podtočke A i B ove točke dnevnog reda. Glasovat ćemo naravno o svakom prijedlogu zasebno. Pa vas evo molim da pristupite glasovanju o prijedlogu za zajedničkom raspravom o ovoj točki dnevnog reda, da se izjasnite jeste li da pod A i B objedinimo. Hvala vam lijepa. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo jednoglasno sa 28 glasova prihvatili prijedlog za objedinjenom raspravom. A sada pozivam gradonačelnika Ivana Radića da nam da uvodno obrazloženje na proračun za iduću godinu. Ne možete sada kada otvorimo raspravu. Tada ćemo. Molim lijepo. Medija, kao što možete vidjeti, kao što ste dobili, pred vama je proračun grada Osijeka za 2023. godinu, težak 128,3 milijuna eura. Riječ je o razvojnom, ali isto tako o odgovornom i održivom proračunu. Naime, pri njegovoj izradi, kao i pri projekciji za 2024. i 2025. vodili smo računa i vodili smo se pri slaganju proračuna o utjecaju dva ključna čimbenika. Prvi ključni čimbenik koji smo se vodili je gospodarska neizvjesnost izazvana ruskom agresijom na Ukrajinu i s time i povezana inflacija. I druga točka je maksimalno korištenje sredstava iz nacionalnih i europskih fondova, posebice putem Nacionalnog plana oporavka i otpornosti i ITU mehanizma koji nam je za naredno financijsko razdoblje puno dostupniji u iznosu od 55 milijuna eura, što je neki 10 milijuna eura više nego u odnosu na prethodno razdoblje. Ciljevi koji se ovim proračunom osiguravaju su visoka razina i kvaliteta javnih usluga i daljnji gospodarski napredak. Proračun karakterizira i racionalnost u trošenju izvornih proračunskih prihoda uz nastavak oslanjanja na europska sredstva kod financiranja strateški važnih projekata. Projekte koje planiramo realizirati u razdoblju 2023-2025. ja bih razvrstao u nekoliko kategorija stupova kako god. Prvo bih istaknuo projekti usmjereni na povećanje standarda građana. Tu mislim na izgradnju tri i dogradnju dva dječja vrtića, vrijednosti 7,8 milijuna eura, što sam pominjao i odgovorim na pitanje gdje smo dobili 32 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Također, tu bih spomenuo drugu fazu rekonstrukcije Kopaka Bane u vrijednosti od gotovo 7 milijuna eura, zatim koncertnu dvoranu u kulturnom centru u vrijednosti oko 1,7 milijuna eura, projekt Osijek 4, vrijednost 22 milijuna eura koji obuhvaća izgradnju i rekonstrukciju kanalizacijske i vodovodne mreže u Kapelskoj, Sljemenskoj, Kolodvorskoj, Gundulićevoj, dijelu Stepinčeve te 14 km vodovodne mreže u Višnjicu. Zatim pod drugi stup ili drugu kategoriju bi stavio projekte usmjerene na stvaranje novih izvora proračunskih prihoda. Jedan od tih je svakako centralna zgrada IT parka
u Osijeku, u čiju smo realizaciju već i krenuli, i izgradnjom kojom se osiguravaju preduvjeti daljnjeg razvoja IT sektora i vidljivosti Osijeka kao perjanice IT scene. Tu također bih istaknuo i ulaganje i u gospodarske zone, kao i stipendiranje svih oblika stipendija kojih imamo, a i nekih stipendija u kojima smo definitivno predvodnici u Hrvatskoj. Treću kategoriju bih stavio projekti s obzirom na vrijeme u kojem se nalazimo, i sami smo rekli inflacija i ruska agresija, je smanjenje rashoda vezanih za troškove energenata i viša razina zaštite okoliša. Tu bih istaknuo da već pripremamo projekte i čekamo javni poziv za energetsku obnovu dječjih vrtića, škola, sportskih objekata i daljnja ulaganja u sustav javne rasvjete. Također, dodao bih i istaknuo strateške projekte čija će realizacija započeti u budućem trogodišnjem razdoblju, znači to je riječ o izgradnji nove tržnice, rekonstrukcija središta grada, rekonstrukcija kompleksa Gradski vrt, s obzirom da znamo da NK Osijek uskoro seli na Pampas, izgradnja nove veslačke dvorane veslačkog kluba Iktus, produžetak promenade u Retvali, Strossmayerova ulica, Zelena avenija, nedavno smo prekategorizirali i Trpimirovu cestu koja također ide u nadležnost Hrvatskih cesta, pa tu govorimo i o rekonstrukciji Strossmayerove ulice od Vukovarske do mosta Dr. Franja Tuđman, društveni dom na Brijestu, uređenje, spominjali smo i danas imamo točku dnevnog reda, uređenje Bajera na jugu 2. To su neke ovako strateški projekti koje bih izdvojio i koji su vrijednosti stotine milijuna kuna. Unatoč neizvjesnim makroekonomskim okolnostima, ovaj proračun osigurava financiranje svih neophodnih raskida sukladno zakonskim propisima i ugovornim obvezama. Osobito smo vodili brigu o dostupnosti i kvalitetu javnih usluga, zatim završetku strateških projekata. Govorimo o završetku 2023. podvožnjaka Svetog Leopolda Bogdana Mandića, 4,8 milijuna eura dovršetak razvoja i unapređenja Osječke tvrđe, 4,2 milijuna eura završetak stambene zgrade u Tenji, zatim ispunjenje sna stoljetnog mnogih Osječana, to je spoj Gornjeg i Donjeg grada promenadom. Također vodili smo se novim projektima usmjerenim na daljnji gospodarski razvoj grada i povećanje kvalitetnih javnih usluga. Prihodi proračuna, kao što ste mogli vidjeti, planirani su iznosu od 126,4 milijuna eura, od čega se 31,5 milijuna eura odnosi na vlastite i namjenske prihode proračunskih korisnika. Vidljivo je iz toga, a vjerujem da ste svi učili, da nema značajnijeg rasta izvornih proračunskih prihoda. Vodili smo se dostupnim makroekonomskim pokazateljima, te smo planirali blagi rast poreznih prihoda. Ono što je bitno za reći, da u 2023. nije predviđeno kratkoročno, nije planirano novo kreditno zaduživanje, a planirani primici vezani su za već ugovorene dugoročne kredite. Također u 2023. nije planirano kratkoročno zaduživanje grada, nego će se predfinanciranje projekata sufinanciranim sredstvima kako nacionalnih tako i iz EU fondova koristiti iz vlastitih sredstava, što smo uspjeli sa jednom racionalnom i odgovornom politikom i upravljanja financija, i kao što konstantno govorim i kao što možete vidjeti ove projekte koje sam nabrojao, velika većina njih je planirana da se financira iz europskih sredstava i iz nacionalnih sredstava, jer ako pozbrojite sve te projekte, jednostavno grad Osijek nema toliki proračun da bih mogao to sam financirati, ali racionalnim upravljanjem, osim što ćemo povući velik broj sredstava, također znači neće biti novog kreditnog zaduženja grada Osijek u 2023. što mislim da je velik uspjeh, i sve će, sva predfinanciranja će se financirati vlastitim sredstvima. Ako ste gledali rashodovnu stranu, ona je planirana oprezno i racionalno. Osiguravaju se sredstva za zaposlene u gradskoj upravi, proračunskim korisnicima sukladno zakonskim propisima i internim aktima, tu mislim na kolektivne ugovore koje smo više manje kolektivne ugovore sa velikom većinom i trgovačkih poduzeća smo i potpisali, gdje rastu materijalna prava u svim firmama u odnosu na kolektivne ugovore koji su bili do tada. U okviru materijalnih rashoda najznačajnija sredstva vezana su za održavanje
javnih površina grada, 3,5 milijuna eura održavanje nerazvrstanih cesta, mostova, pješačkih i biciklističkih staza, 2,7 milijuna eura, zatim javne rasvjete, 1,5 milijuna eura, materijalni rashodi vezani za zdravstvo i socijalnu skrb u vrijednosti 1,3 milijuna eura, materijalni rashodi za redovnu djelatnost javne uprave i administracije 1,2 milijuna eura, te program prioriteta mjesnih odbora i gradskih četvrti 885 tisuća eura. Ja ću samo napomenuti da ove godine smo izdvojili 10% više sredstava za gradske četvrti mjesne odbore u odnosu na prethodnu godinu, ove godine to još povećavamo. Jedan od ciljeva je manja ovisnost trgovačkih društava o subvencijama grada. Tu u novom proračunskom razdoblju možete vidjeti da BIOS je planirano da više ne bude korisnik subvencije. Također, ono što smo i glasali na gradskom vijeću, grad je 2022. preuzeo odgovornost za preuzeo osnivačka prava nad HNK Osijekom od Osječko-baranjske županije, koja idu od 2023. u mjeru 60-40, pa do 2026. kada će biti 100% HNK u vlasništvu grada. Naravno, kako se postotak taj smanjuje županiji, povećava gradu, tu smo isto planirali veća sredstva izdvajanja za Hrvatsko narodno kazalište. Značajna promjena u funkcioniranju izvršavanja proračuna vezana je za uvođenje, to sam bio čak i spomenuo u odgovorima, pune riznice grada Osijeka, poslovanje u okviru riznice planirano je na način da se svi prihodi proračuna i proračunskih korisnika uplaćivati na jedinstven račun riznici, da će se sva plaćanja izvršavati upravo s računa grada Osijeka, a računi proračunskih korisnika će se zatvoriti najkasnije do 31.12. ove godine. Znači idemo u jedinstvenu riznicu. U 2023. ono što je bitno za reći, da očekujemo stabilno financijsko poslovanje grada, izvršavanje svih obveza u najkraćem mogućem roku, te naravno, što sam uvjeren, pozitivan rezultat na istoku godine unatoč neizvjesnosti koja je pred svima nama. Ja evo bih tu završio svoje uvodno obrazlaganje proračuna, siguran sam da ste ga svi pročitali, pozivam vas da ga podržite, koji će unatoč neizvjesnim vremenima osigurati gospodarski rast i razvoj grada Osijeka, osigurati projekte za naredne generacije, jer su uistinu veliki, mnogobrojni i iz čijih će projekata dobrim, racionalnim, pametnim upravljanjem, povlačenjem sredstava izvan proračuna grada Osijeka, grad Osijek uistinu to biti, a to je prava slavonska metropola, što sam siguran, bez obzira bili u oporbi ili bili u poziciji, svi želimo i svi na tom radimo. Eto, hvala vam na pozornosti, predsjedniče, izvolite. Hvala vam, gradonačelniče, na ovom uvodnom obrazloženju proračuna. Naravno da kako gradonačelnik, tako i stručne službe stoje nam na raspolaganju i kod rasprave o proračunu. Pa evo, u tom slučaju otvaram raspravu. Dakle, kolega Sobol je izrazio želju da u ime kluba vijećnika Domovinskog pokreta razloži između ostalog i amandmane. Evo ovako, znači, prvi amandman odnosi se na povećanje stavke subvencija zračne luci Osijek, uvođenje jeftinijih međunarodnih i domaćih zračnih linija. Trenutno je ta stavka na 199 tisuća eura. Moj prijedlog je da stavka ide na 599 tisuća eura. Malo smo raspravljali ranije, evo šta to zapravo znači. Moje nekakvo iskustvo je da je jedna destinacija sa ovim low budget kompanijama negdje oko 400 tisuća eura. Ako imamo dobre partnere, mislim da za 200 tisuća eura sa županijom i sa turističkim zajednicama grada i županija možemo zatvoriti jednu destinaciju. Znači, na ovaj način kroz 600 tisuća eura mislim da bi mogli imati tri destinacije sa low budget kompanijama tipa Ryanaira, tipa Vizera ili nekog trećeg, već kako god. Ono što pozivam u svakom slučaju i grad i turističku zajednicu grada, znači u studenom
je raspisan poziv za iskaz interesa za provedbu promotivnih kampanja sa strateškim partnerima na inozemnim tržištima u 2023. godini. Nadam se da je odrađena kandidatura ili da će biti odrađena kandidatura, jer tu se može povući na Hrvatskoj turističkoj zajednici 50% ukupnih sredstava za upravo za ove niskobudžetne aviokompanije. To je znači amandman koji se tiče zračne luke i povećanja za 400.000 eura. Drugi amandman, sad smo već pričali o strategiji razvoja kulture, strategiji razvoja sporta. Ja stvarno ovdje nisam nekakav značajan iznos stavio, to je 40.000 eura. Ono što je ovo što je rekla i kolegica Ricl, nužno to ne mora biti financijski, ali ono što nam je u svakom slučaju zakonska obaveza je da mi imamo strategiju razvoja turizma grada Osijeka, to je i po zakonu o turističkim zajednicama i promicanju hrvatskog turizma, isto tako i takva strategija je potrebna za privlačenje EU sredstava, znači mi ju nužno moramo imati. Ja evo nemam informacije, niti sam igdje vidio javno dostupan dokument koji se odnosi na strategiju razvoja turizma grada Osijeka. To može biti stavka ovako ili može biti bez financijskog iznosa ako postoje dovoljno jaki kapaciteti u samom gradu i turističkoj zajednici, ali to je dokument koji turizam, odnosno turistička zajednica u Osijeku moraju imati i po zakonu i za potrebe povlačenja sredstava iz EU fondova. Evo, toliko za uvod. Hvala vam lijepa. Da, ovo vam je rasprava, kolega. Dakle, ne postoji statutarna mogućnost da vi samo izlažete amandmane. Ako imate za raspravu, imate još 6 minuta slobodno. Dakle, ako imate na ostale stavke proračuna. Da, sve ok. Ako vam je to bila jedina želja, ovo je izvrsno. A kolege mogu pokriti eventualno i neki drugi dio. Dakle, drage vijećnice i vijećnici, imate li još potreba za komentarima proračuna kao financijskog dokumenta za 2023. sa projekcijama za 2024. 2025. Nema, izvrsno. Veseli nas i to. U tom slučaju, dakle, pozivam gradonačelnika Ivana Radića kao zakonskog predlagatelja proračuna grada Osijeka za 2023. i projekcija za razdoblje 2024. 2025. da se očituje o predloženim amandmanima, jer ukoliko ih gradonačelnik prihvati, one postaju sastavni dio proračuna, ukoliko ih ne prihvati, mi o njima glasujemo. Dakle, to je zakonska procedura, pa evo, gradonačelniče, izvolite da čujemo vaše mišljenje o amandmanima kolega iz Domovinskog pokreta. Još jednom lijep pozdrav svima. Kolega Sobol je naveo amandmane, ja sam ih i vidio, jel, dobili smo ih na vrijeme, vezano za amandmani će se odbiti, vezano za zračnu luku Osijek, kao što sam i rekao uvodno kad je vijećnica Šojat pitala, mi smo uspjeli izlobirati da dobijemo 500 letove, imamo let Osijek München, što do sada nismo imali, koji je u razgovoru sa direktorom Kosom, znam da je vrlo dobro popunjen. Također, bit će ulaganja u putnički terminal, a ono što je bitno za reći, da smo trenutačno u pregovorima sa jednom niskom budžetnom kompanijom, i evo, svi se nadamo pozitivnom ishodu, naravno ne možemo znati, ali činimo sve da to bude pozitivno. Što se tiče turizma grada Osijeka, 2.12. otvaranja adventa, pozivam vas sve u 18 sati u tvrđi, bajkovitu čarobna lokacija naša tvrđa. Zahvaljujem se svima i na podršci i na pomoći. Prošle godine titula najboljeg adventa je pripala Osijeku, ove godine ne samo što smo spremni braniti titulu, nego smo ga spremni dići na jednu razinu više, 15 km lampica, 30 izvođača, program i za djecu i za sve uzraste. Mislim da je 13 ugostiteljskih kućica, 11 obrtničkih prihoda od 375.000 kuna, tako da što se tiče toga, vjerujem da će nam tu još porasti broj noćenja. Ono što moramo reći da prvi 10 mjeseci imamo porast broja noćenja u odnosu na predpandemijsku 2019. godinu. Tako da turizam u gradu Osijeku
napreduje krupnim koracima i svi zajedno ćemo raditi da ide dalje. Što se tiče strategije turizma, to možemo predložiti turističkoj zajednici, evo pozivam i vas da predložite, pa neka oni vide da li je to potrebno i da li u okviru toga imaju sredstava, a mi ćemo i taj amandman odbiti. Eto, ako su to svi amandmani, ja vam se zahvaljujem na pozornosti. Hvala vam, gradonačelniče. Dakle, evo, gradonačelnik se očitovao o amandmanima, pa samim time mi možemo dalje sa svojim poslom pristupiti glasovanju. Dakle, idemo prvo na glasovanje o amandmanima. Stavljam na glasovanje amandman prvi na prijedlog proračuna grada Osijeka za 2023. i projekciju za razdoblje 2024-2025. kojim se predlaže unutar razdjela 203 upravni odjel za gospodarstvo, glava 203.01, aktivnost A104.004 subvencije kapitalne pomoći trgovačkim društvima u javnom sektoru. Dakle, subvencije zračnoj luci Osijek, uvođenje jeftinih međunarodnih i domaćih zračnih linija, povećati iznos za 400.000 eura, što znači s planiranih 199.000 eura na 599.000 eura. Sredstva za povećanje ove aktivnosti osiguravaju se smanjenjem rashoda u posebnom dijelu prijedloga proračuna grada Osijeka za iduću godinu sa projekcijama, i to za 160.000 eura iz glave Ured gradonačelnika aktivnosti informiranja i protokola, te 240.000 eura iz Ureda grada aktivnosti administrativnih i režijskih troškova. Smanjenjem bi, dakle, sa 530.670 tisuća eura došli na 290.670. Molim vijećnike da pristupe glasovanju o ovom amandmanu Domovinskog pokreta, amandmanu prvog. To je to, zaključujem glasovanje i konstatiram da sa 8 glasova za, 18 glasova protiv i 3 suzdržana glasa, amandman je odbijen. Stavljam na glasovanje amandman drugi na prijedlog proračuna grada Osijeka za 2023. s projekcijama kojim se predlaže unutar razdjela upravnog odjela za gospodarstvo, aktivnosti unapređenja turizma u gradu Osijeku, povećati iznos za 40.000 eura. Sredstva za povećanje ove aktivnosti osiguravaju se smanjenjem rashoda na Uredu gradonačelnika, aktivnostima informiranja i protokola, pa molim vijećnike da glasuju i o ovom amandmanu. Hvala vam lijepa, pardon, prošlo je, hvala vam lijepa, zaključujem glasovanje i konstatiram da sa 8 glasova za, 18 glasova protiv, te 3 suzdržana je i ovaj amandman odbijen. A sada prelazimo na glasovanje, dakle, o proračunu sukladno prijedlogu gradonačelnika. Pa tako, stavljam na glasovanje prijedlog proračuna grada Osijeka za 2023. s projekcijom za razdoblje 2024-2025. i molim vijećnike da pristupe elektronskom glasovanju. Zaključujem glasovanje i konstatiram da je sa 18 glasova za, 10 glasova protiv i jednim suzdržanim glasom prihvaćen proračun za 2023. s projekcijama za 2024. i 2025. Pod točka B stavljam na glasovanje prijedlog odluke o izvršavanju proračuna grada Osijeka za 2023. te molim vijećnike da se izjasne jesu li za, protiv ili suzdržani. Sad glasujemo za prijedlog odluke o izvršavanju proračuna, to je ona pod točka B, jel? Dakle, koje vežemo jer ih razdvojiti ne smijemo. Sad je prihvatilo, zaključujem glasovanje i konstatiram da je sa 18 glasova za, 10 glasova protiv i jednim suzdržanim prihvaćen prijedlog odluke o izvršavanju proračuna grada Osijeka za 2023. godinu. Čestitam. Prelazimo na sljedeću točku dnevnog reda, a to su programi vezani na proračun, pa tako imamo prijedlog programa javnih potreba grada Osijeka za 2023. u pod A kulturi, B predškolskom odgoju i obrazovanju, pod C osnovnom školstvu i posebnim programima obrazovanja i znanosti, pod D tehničkoj kulturi, pod E sportu, te pod F socijalnoj skrbi i zdravstvu. Gradonačelnik je utvrdio ove prijedloge programa javnih potreba grada Osijeka za 2023. te ih je dostavio gradskom vijeću
na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo i Odbor za statutarno pravno pitanje razmatrali su ove navedene prijedloge te nisu imali primjedbi. Ja predložim zajedničku raspravu o ovoj točki dnevnog reda, a glasovat ćemo naravno o svakom prijedlogu posebno, pa možete glasovati i različito i svašta. Dakle, molimo vijećnike da pristupe glasovanju o prijedlogu objedinjene rasprave, dakle da se maksimalno uštedimo na vremenu. Naravno da ćete nam reći o čemu želite raspravljati kada za to dođe vrijeme. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo jednoglasno prihvatili objedinjenu raspravu, pa onda otvaramo raspravu o ovom softver dijelu našeg proračuna. Kolegice Šojat, dobro nam došli ponovno. U ime kluba. O, onda dođite da vas vidimo. Ako nekome bude hladno, možemo i zatvoriti prozore. To su ovako tehničke male obavijesti. Da. Evo, i ekolozi. Ja sam jako otrovna danas. Se ispričavam, meni je žao što nema gradonačelnika da me čuje, ali eto, posegnut ću prvo za gospodinom Churchillom, koji u vrijeme najgorih napada na cijeli slobodni svijet od strane nacista, kada su mu savjetovali da oduzme kulturi i da obrani, odgovorio dotičnoj osobi: ako uzmem kulturi, a što ćemo onda braniti od neprijatelja ako ostanemo bez kulture? Jako dobro odgovorio i nastavio je jednakom mjerom financirati kulturu. Žao mi je što ne učimo od gospodina Churchilla, koji je bio veliki čovjek i kojeg će povijest pamtiti dok se čovječanstvo ne raznese nuklearnim oružjem. Žao mi je što se zaboravlja uloga Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku u mnogim granama života, a ne samo u kulturnoj. Dakle, HNK u Osijeku je prije manje od 10 godina igrao izuzetno važnu ulogu u turističkom razvoju grada Osijeka, budući da je postojala izvjesna predstava koja se zvala Unterstadt, koja je pokupila ne samo sve nagrade i pronijela ime grada Osijeka diljem Hrvatske, a i izvan je, dovodila publiku s krajnjeg sjevera Hrvatske, pa čak iz Karlovca, ljudi su dolazili samo zbog predstave, prespavali bi barem jednu noć u Osijeku i vraćali se svojim kućama nakon što bi pogledali predstavu. Znači, kazalište ima i taj famozni turistički aspekt. Zašto ovo govorim? Govorim zato što je predstavnik Hrvatskog sindikata djelatnika u kulturi 27. listopada ove godine gradu Osijeku, gradonačelniku gospodinu Radiću, upustio dopis kojemu je predmet bio zahtjev za otvaranjem pregovora i prijedlog dodatka kolektivnom ugovoru za zaposlene u HNK u Osijeku. Naime, riječ je o tome da od 1.1.2023. minimalna plaća u Hrvatskoj treba iznositi 700 eura, odnosno preračunato u kune, budući da mi još živimo u kunama, je 5.274 kune i 15 lipa. Osnovica prema kojoj se izračunava dohodak djelatnika u HNK u Osijeku još uvijek iznosi 3.805 kuna i 44 lipe. Na to bi netko mogao reći: pa da, ali taj iznos se množi sa koeficijentom. Pa da, kažem ja, ali najniži koeficijent u HNK u Osijeku iznosi 1, odnosno 1,1. Što znači da ćemo mi sa 1.1.2023. u HNK u Osijeku imati, sad pazite, točno 41 djelatnika koji će biti ispod minimalca, a to je 22% ljudi. Opet će netko reći: pa učinit ćemo nešto i da dođu do tog minimuma. Da, učinit ćete nešto, ali onda ćete učiniti nepravdu, recimo, osobi koja svira u orkestru HNK, recimo hornu. Hornu, osoba koja je 5 godina studirala na muzičkoj akademiji, magistrirala na muzičkoj akademiji,
koja trenutno ima plaću 4600 kuna neto. Znači osoba koja je studirala. I nemojte se ljutiti, ali ne može svatko uzeti svirati horno. U HNK u Osijeku je u posljednjih 18 mjeseci 20 ljudi dalo otkaz. Ne zato što su ljuti na upravu, ne zato što su otišli nekim drugim umjetničkim vodama, nego zato što ne mogu živjeti od bijedne plaće koju dobivaju u HNK. Ja zato molim, kao prvo, da se ponovno pokrenu pregovori. Jer pronašla sam krasnu rečenicu u izbačenoj točki 30. dnevnog reda vezanoj uz koeficijente za djelatnike gradske uprave. Krasna je rečenica, znači ovom se odlukom osim navedenog nastoje stvoriti mogućnosti poticajnog radnog okruženja za službenike s radnim iskustvom te zadržavanjem kvalitetnih rukovodećih kadrova u javnoj upravi. Bla, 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 bla. Mi imamo ljude koji su iz orkestra, ja znam jednu osobu, neću reći ime, ali bit ću kažnjena, koja je iz orkestra otišla raditi u Lidl. Možete to zamisliti. Znači osoba koja je stručna za sviranje određenog instrumenta je otišla radije raditi u Lidl nego raditi u HNK-u. Ja stoga nadam se podršci gospodina Đapića, koji je u kazališnom vijeću. Ja molim sve nadležne koji imaju mogućnosti promijeniti trenutno materijalno stanje zaposlenika, da promisla o tome kako je minimalac trenutni u HNK u Osijeku u iznosu 3800 kuna podijeliti na 30 radnih dana života i kako je platiti režije, kako je platiti, ne daj Bože, kredit koji te osobe ne mogu ni dobiti, kako je općenito gorko raditi u instituciji koja se naziva temeljnom stožernom institucijom osječke kulture, koja je zapravo jedino kazalište s nacionalnim predznakom istočno od Zagreba, i to budemo, znači mi pokrivamo apsolutno cijeli istok od Zagreba, mi doprinosimo tome da je Osijek, znači, metropola slavonska, dajte, molim vas, razmislite o ulozi, ne zato što ja radim u njemu, jer ozbiljno razmišljam o tome da damo otkaz, budući da svoj položaj smatram ponižavajućim. Počnite gledati na kulturu kao na nešto što gradi. Uzet ću primjer grada St. Peltena, kojeg je upravo gradonačelnik iz redova Pučana, osoba s kojom sam razgovarala dok sam bila kandidatkinja HDZ-a za gradonačelnicu, koji mi je pokazao kako je kultura uz mnoga ulaganja postala nositelj razvoja područja koje je bilo mrtvo, pa je uskrsnulo. I eto sad nama dolaze iz St. Peltena u kazalište pomagati da ponesemo grad. Pomozite nam da vam pomognemo, jer možemo to. Vjerujte, možemo. I može se ponovno dogoditi projekt kao što je Unterstadt, ali za to su potrebna sredstva i potpora grada. Morate uložiti da biste dobili. Morate uložiti i u turizam, što se tiče strategije. Ja mislim da je puno važnije turizmu posvetiti pozornosti. Naime, pročitala sam prije 2 tjedna jedan za mene sramotno loš tekst, plaćeni oglas u Jutarnjem listu, gdje se pokušalo veličati interes potencijalni turista prema gradu Osijeku i Slavoniji, koji je napisan baš jadno, pa isto upućujem, hajde platite nekog da stručno napiše tekst, jer Osijek nije grad secesije, Osijek je prvenstveno grad baroka. Iako vam govore drugčije već godinama, ne, naša secesija je mizerija u odnosu na secesije nekih drugih gradova, ajmo se usredotočiti na ono što stvarno imamo, imamo barok i imamo Rimljane koje otkopamo pa zatrpamo. I o tome malo promislimo, molim vas. Hvala vam lijepa. Hvala vam, kolegice Šojat.
Kolega Đapić, izvolite, u ime kluba. Apsolutno u redu. Budući je gospođa Šojat, nekadašnja pripadnica moje postrojbe HOS-a, progovorila o kulturi i očekuje i moju potporu, dužan sam se referirati na njeno izlaganje koje je odlično. Dakle, ono je skeniranje stanja. Kad govorimo HNK, onda govorimo praktički o središnjoj kulturnoj ustanovi u gradu Osijeku. I dobro ste plastično prikazali položaj umjetnika u gradu Osijeku, dakle u najvažnijoj instituciji, ali koji je, ako ćemo pošteno govoriti, i položaj većine umjetnika i u Hrvatskoj. Dakle, Osijek ne iskače iz standarda kakav je položaj i sličnih kuća u Hrvatskoj, međutim to ne znači da se mi ne trebamo maksimalno posvetiti da popravimo položaj svih djelatnika, dakle ne samo glumaca, nego i svih oni koji rade u Hrvatskom narodnom kazalištu. I ja sam uvjeren da ćemo mi i gradonačelnik i uprava, pa i nova uprava kazališta koja će biti od proljeća, ako Bog da, preuze svoje obaveze, da će se učiniti sve da se taj položaj popravi. Ne vjerujem da imamo sada prostora da pri usvajanju ovoga proračuna možemo nešto radikalno izmijeniti, ali uopće ne sumnjam, poznavajući kako funkcionira u smislu odnosa ne samo prema kulturi, danas je upozoreno na stanje športa, o čemu je gospodin Bilandić govorio. Dakle, i sport i kultura su ono što trebaju biti naši snažni brendovi u gradu Osijeku, koji će u perspektivi i privređivati, a ne samo praktički biti potrošači proračuna, što u ostalom je svugdje gdje je razvijen sport i kultura, je to praktički sasvim jedna normalna pozicija. Dakle, u svakom slučaju upozorenje na stanje u HNK je dobro da je iznešeno kakvo je stanje. Vjerujem da će u tome pravcu će se situacija sigurno u perspektivi razvijati kao i svim ostalim segmentima u kojima gradska uprava djeluje posljednjih godinu i pol dana, vrlo kvalitetno, ozbiljno, odgovorno. Da ne ponavljam sve one elemente o kojima već je bilo danas govora, ali ja bi se malo relaksiram i našu situaciju, malo bi se referirao na Churchilla. Dakle, lijepo ste naveli, citirali, da se tako izrazim, Churchilla, ali posjetit ću da je on nakon svojih najvećih trijumfa, najvećih pobjeda, pobjede Velike Britanije u Drugom svjetskom ratu, je doživio težak politički poraz na izborima. To je jedna stvar. Druga stvar, kad ste već pozivali se njegove izreke, ja ću jednu koja je meni najpopularnija njegova i najpriznatija. Bili su ga pitali jednom, gospodine Churchillu, šta je tajna vaše dugovječnosti? On je dugo živio, preko 90 godina, bio čašćen, slavljen, hvaljen, tako dalje. I onda on zamislite šta je on odgovorio, šta je tajna njegovog dugog života. Kaže, znate šta, kad sam god mogao sjest da ne stojim, sjeo sam. Kad sam god mogao prileć da ne sjedim, prilegao sam. A kad sam morao radit, radio sam. Pa tako i mi, kad moramo radit, radit ćemo, stisnit ćemo, uvjeren sam da ćemo popraviti stanje kulture i HNK u Osijeku. Hvala lijepo. Hvala vam lijepa, kolega Đapiću. Imali još prijavljenih za raspravu? Ako nema, možemo ovu točku 10 onda privesti kraju. Hvala vam na doprinosu, zaključujem raspravu i prelazimo na glasovanje. Stavljam na glasovanje prijedlog programa javnih potreba u kulturi grada Osijeka za 2023. godinu. Molim vas da pristupite elektroničkom glasovanju. Kolega Zima, možete.
Hvala vam lijepa. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 18 glasova za, 4 glasa protiv i 7 suzdržanih glasova prihvatili prijedlog programa javnih potreba u kulturi za sljedeću godinu. Pod točka B. Stavljam na glasovanje prijedlog programa javnih potreba u predškolskom odgoju i obrazovanju na području grada Osijeka za 2023. godinu. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 18 glasova za, 4 glasa protiv i 7 suzdržanih glasova prihvatili program javnih potreba u predškolskom odgoju i obrazovanju za iduću godinu. Pod točka C. Stavljam na glasovanje prijedlog programa javnih potreba u osnovnom školstvu i posebnim programima obrazovanja i znanosti na području grada Osijeka za 2023. godinu. Molim vas da glasujete. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 18 glasova za, 5 glasova protiv i 6 suzdržanih prihvatili prijedlog programa u predškolskom odgoju i obrazovanju. Jesmo na tome bili? Jesmo. Da. Ne, na ovome školstvu, to smo riješili, Ružice, na C smo, je li tako? C, da, odlutali misli. Ok, prelazimo na podtočku D. Stavljam na glasovanje prijedlog programa javnih potreba u tehničkoj kulturi na području grada Osijeka za 2023. Tko je za? Da, fakat bi meni neki var dobrodošao. Dobro. Kolega Kovačević, kolega Petrašević, probajte još jednom samo stisnuti. Hvala vam lijepa, zaključujem glasovanje i konstatiram da je sa 18 glasova za, 5 glasova protiv i 6 suzdržanih prihvaćen prijedlog programa javnih potreba u tehničkoj kulturi na području grada Osijeka. Prelazimo na podtočku E. Stavljam na glasovanje prijedlog programa javnih potreba u sportu na području grada Osijeka za 2023. Molim vas da pristupite glasovanju. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 18 glasova za, 5 glasova protiv i 6 suzdržanih prihvatili program javnih potreba u sportu na području grada Osijeka za iduću godinu. I pod točka F. Stavljam na glasovanje prijedlog programa javnih potreba u socijalnoj skrbi i zdravstvu za 2023. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 18 glasova za, 5 glasova protiv i 6 suzdržanih glasova prihvatili i program javnih potreba u socijalnoj skrbi i zdravstvu za 2023. Prelazimo na točku 11. Prijedlog programa za 2023. Pod A. građenja komunalne infrastrukture, pod B. održavanja komunalne infrastrukture, pod C. stjecanja stanova, pod D. uređenja građevinskog zemljišta za izgradnju u gradu Osijeku, te pod E. raspodjele sredstava spomeničke rente. Gradonačelnik je utvrdio ove prijedloge programa javnih potreba grada Osijeka za 2023. te ih dostavio gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo i Odbor za statutarno pravna pitanja razmatrali su navedene prijedloge i nisu imali primjedbi. Odbor za komunalno stambeno gospodarstvo i promet razmatrao je navedene prijedloge pod točkama A, B i C i nije imao primjedbi, dok je Odbor za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša razmatrao navedene prijedloge pod točkama A, C, D i E i također nije imao primjedbi. Predlažem vam zajedničku raspravu o ovoj točki dnevnog reda da skratimo priču, a glasovat ćemo naravno o svakom prijedlogu posebno, pa vas molim da pristupite elektroničkom glasovanju o prijedlogu za zajedničkom raspravom. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo jednoglasno prihvatili objedinjenu raspravu, pa otvaram raspravu od A do E pod točkom 11. Izvolite. Nema prijavljenih za raspravu, pa zaključujem raspravu i prelazimo odmah na glasovanje. Pod A. Stavljam na glasovanje prijedlog programa građenja komunalne infrastrukture za 2023. Molim vas da se izjasnite glasovanjem o ovome prijedlogu.
Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 18 glasova za, 3 glasa protiv i 6 suzdržanih prihvatili prijedlog programa građenja komunalne infrastrukture za iduću godinu. Pod B. Stavljam na glasovanje prijedlog programa održavanja komunalne infrastrukture za 2023. godinu. Molim vas da se izjasnite. Probajte još jednom, kolega Zima. Hvala vam lijepa. Zaključujem glasovanje. Konstatiram da smo sa 18 glasova za i 2 glasa protiv i 7 suzdržanih glasova podržali prijedlog programa održavanja komunalne infrastrukture za iduću godinu. Pod C. Stavljam na glasovanje prijedlog programa stjecanja stanova u 2023. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 18 glasova za, 2 glasa protiv i 7 suzdržanih podržali prijedlog programa stjecanja stanova u idućoj godini. Pod točka D. Stavljam na glasovanje prijedlog programa uređenja građevinskog zemljišta za izgradnju u gradu Osijeku za 2023. godinu. Molim vas da glasujete. Zaključujem glasovanje, konstatiram da smo sa 18 glasova za, 2 glasa protiv i 7 suzdržanih podržali prijedlog programa uređenja građevinskog zemljišta za iduću godinu. Pod točka E. Stavljam na glasovanje prijedlog programa raspodjele sredstava spomeničke rente za 2023. godinu. Molim vas da odglasujete. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 18 glasova za, 2 glasa protiv i 7 suzdržanih podržali prijedlog programa raspodjele sredstava spomeničke rente za iduću godinu. Prelazimo na 12. točku dnevnog reda, a to je prijedlog programa korištenja sredstava ostvarenih raspolaganjem poljoprivrednim zemljištem u vlasništvu Republike Hrvatske i naknade za promjenu namjene poljoprivrednog zemljišta za grad Osijek u 2023. godini. Gradonačelnik je utvrdio i ovaj prijedlog programa te isti dostavio gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo, Odbor za statutarno pravno pitanje razmatrali su navedeni prijedlog i nisu imali primjedbi. Otvaram raspravu, pozivam vas da se prijavite ukoliko želite raspravljati o programu korištenja sredstava od poljoprivrednog zemljišta. No, zainteresiranih nema, pa zaključujem raspravu i prelazimo na glasovanje. Molim vijećnike da glasuju o prijedlogu programa korištenja sredstava ostvarenih raspolaganjem poljoprivrednim zemljištem u vlasništvu Republike Hrvatske i promjeni namjene. Kolega Legetin. Hvala vam lijepa, zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 19 glasova za i 8 suzdržanih prihvatili prijedlog programa korištenja sredstava ostvarenih raspolaganjem poljoprivrednim zemljištem i sve ostalo što uz to ide. Prelazimo na točku 13. Prijedlog rješenja o rasporedu sredstava za redovito godišnje financiranje političkih stranaka zastupljenih u gradskom vijeću u 2023. godini. Gradonačelnik je utvrdio navedeni prijedlog rješenja te isti dostavio gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo, Odbor za statutarno pravno pitanje razmatrali su navedeni prijedlog, nisu imali primjedbi. Otvaram raspravu, ukoliko želite iskomentirati, dakle, raspored sredstava za političke stranke iz gradskog proračuna, čini se da ne, pa zaključujemo raspravu i molim vas da glasujete o prijedlogu rješenja o rasporedu sredstava za redovito godišnje financiranje političkih stranaka zastupljenih u gradskom vijeću sukladno stanju na terenu. Kolega Nalio, probajte još jednom. Hvala vam lijepa. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 22 glasa za i 5 suzdržanih prihvatili prijedlog rješenja o rasporedu sredstava za financiranje političkih stranaka zastupljenih u našem gradskom vijeću. Prelazimo na 14. točku. Prijedlog programa javnih potreba za obavljanje djelatnosti Hrvatske gorske službe spašavanja stanice Osijek za 2023.
2023. Gradonačelnik je utvrdio navedeni prijedlog, isti je dostavio Gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbori za financije i gospodarstvo te statutarno pravna pitanja razmatrali su prijedlog, nisu imali primjedbi. Otvaram raspravu o prijedlogu programa javnih potreba za obavljanje djelatnosti Hrvatske gorske službe spašavanja. Kako prijavljenih nema, zaključujem raspravu i prelazimo na glasovanje. Molim vas da glasujete o prijedlogu programa javnih potreba za obavljanje djelatnosti HGSS-a stanice Osijek za iduću godinu. Dakle, nešto što je već sastavni dio proračuna, sada još samo programski zaokružimo i zaključujem glasovanje. Jednoglasno smo prihvatili HGSS-ov princip financiranja u idućoj godini. Hvala vam lijepa. Točka 15. Prijedlog zaključka o odobravanju programa rada Savjeta mladih grada Osijeka s financijskim planom za 2023. Gradonačelnik je razmotrio i podržao navedeni program, te je isti dostavio Gradskom vijeću na razmatranje i odobravanje. Odbor za financije i gospodarstvo, Odbor za statutarno pravna pitanja razmatrali su navedeni prijedlog, primjedbi nisu imali. A ja evo otvaram raspravu o prijedlogu programa rada Savjeta mladih za iduću godinu. Čini se da nam je i ovdje sve jasno i sve štima, pa ćemo zaključiti raspravu i prijeći na glasovanje. Molim vas da glasujete o prijedlogu zaključka o odobravanju programa rada Savjeta mladih grada Osijeka za iduću godinu. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 20 glasova za i 7 suzdržanih glasova prihvatili zaključak o odobravanju programa rada Savjeta mladih grada Osijeka s financijskim planom za 2023. godinu. Točka 16. je prijedlog plana djelovanja u području prirodnih nepogoda za područje grada Osijeka za 2023. Gradonačelnik je ponovno utvrdio navedeni prijedlog, te isti dostavio Gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo, Odbor za statutarno pravna pitanja razmatrali su prijedlog, nisu imali primjedbi, a mi evo otvaramo raspravu o planu djelovanja za ne daj Bože, što bi se reklo. Kako nas ni to nešto ludo ne zanima, dakle zaključujem raspravu i molim vijećnike da pristupe glasovanju o prijedlogu plana djelovanja u području prirodnih nepogoda za Osijek za iduću godinu. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo jednoglasno prihvatili plan djelovanja u području prirodnih nepogoda za područje grada Osijeka u idućoj godini. Točka 17. je prijedlog akcijskog plana energetske učinkovitosti grada Osijeka za razdoblje od 2022. do 2024. Gradonačelnik je utvrdio ovaj prijedlog, te ga je dostavio Gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo, Odbor za statutarno pravna pitanja i Odbor za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša razmatrali su navedeni prijedlog i nisu imali primjedbi. Otvaram raspravu o akcijskom planu energetske učinkovitosti grada Osijeka 22. do 24. Nema zainteresiranih za raspravu, pa raspravu zaključujemo i molim vas da prijeđemo na elektroničko glasovanje o prijedlogu akcijskog plana energetske učinkovitosti našega grada pa sve do 24. godine. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo jednoglasno prihvatili prijedlog akcijskog plana energetske učinkovitosti za naredne dvije godine. Prelazimo na točku 18. Prijedlog odluke o osnivanju odbora za zaštitu potrošača javnih usluga. Gradonačelnik je utvrdio navedeni prijedlog, te isti dostavio Gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo, Odbor za statutarno pravna pitanja razmatrali su navedeni prijedlog i nisu imali primjedbi. Pa evo, otvaram raspravu o osnivanju odbora za zaštitu potrošača javnih usluga. Zaključujem i ovu raspravu i idemo, dakle, odglasovati o prijedlogu odluke o osnivanju odbora za zaštitu potrošača javnih usluga. Tko je za, tko protiv, a možda se netko i suzdrži. Kolega Kušec, budite i vi.
E tako, sad kad se lijepo zeleni, zaključujem raspravu i konstatiram da smo sa 29 glasova jednoglasno prihvatili odluku o osnivanju odbora za zaštitu potrošača javnih usluga. Prelazimo na 19. točku. Prijedlog odluke o sklapanju dodatka 5. ugovoru o kupoprodaji zemljišta buduće građevinske parcele koja bi nastala od dijelova katastarskih čestica, broj, kako piše u materijalu, površine 15,5 hektara, katastarska općina Osijek, točnije Pampas. Gradonačelnik je utvrdio navedeni prijedlog, te isti dostavio gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo, Odbor za statutarno pravna pitanja i Odbor za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša razmatrali su ovaj prijedlog i nisu imali primjedbi. Otvaram raspravu i pozivam vas da se prijavite ukoliko želite raspraviti o petom dodatku ugovoru o kupoprodaji zemljišta. Čini se da smo ovu temu dovoljno često raspravili, pa vam zahvaljujem na nedostatku rasprave. Zaključujem raspravu i prelazimo na glasovanje o prijedlogu odluke o sklapanju dodatka petog ugovoru o kupoprodaji zemljišta na Pampasu. Hvala vam lijepa. Konstatiram da smo jednoglasno prihvatili prijedlog odluke pod točkom 19. Točka 20. Konačni prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o donošenju prostornog plana uređenja grada Osijeka. Gradonačelnik je razmotrio nacrt konačnog prijedloga odluke o izmjenama i dopunama odluke o donošenju prostornog plana uređenja grada Osijeka i izvješće o javnoj raspravi te utvrdio konačni prijedlog odluke, čiji je nositelj izrade Upravni odjel za prostorno uređenje, graditeljstvo i zaštitu okoliša grada Osijeka. Gradonačelnik predlaže Gradskom vijeću grada Osijeka da razmotri konačni prijedlog i donese odluku o izmjenama i dopunama odluke o donošenju prostornog plana uređenja grada Osijeka. Odbor za statutarno pravna pitanja i Odbor za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša razmatrali su navedeni prijedlog i nisu imali primjedbi. Otvaram raspravu, pozivam vas da se prijavite ukoliko imate želju sudjelovati u ovoj raspravi. Nema zainteresiranih, dobro smo krenuli. Molim vijećnike, onda zaključujem raspravu i molim vijećnike da pristupe glasovanju o konačnom prijedlogu odluke o izmjenama i dopunama odluke o donošenju prostornog plana uređenja grada Osijeka, da se izjasni jesu li za, protiv ili suzdržani. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 28 glasova za i jednim suzdržanim glasom prihvatili prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o donošenju prostornog plana uređenja grada Osijeka. Prelazimo na točku 21. Konačni prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o donošenju generalnog urbanističkog plana grada Osijeka. Gradonačelnik je razmotrio nacrt konačnog prijedloga odluke o izmjenama i dopunama odluke o donošenju generalnog urbanističkog plana grada Osijeka i izvješće o javnoj raspravi, te utvrdio konačni prijedlog odluke, čiji je nositelj izrade Upravni odjel za prostorno uređenje, graditeljstvo i zaštitu okoliša grada Osijeka. Gradonačelnik predlaže Gradskom vijeću grada Osijeka da razmotri konačni prijedlog i donese odluku o izmjenama i dopunama odluke o donošenju generalnog urbanističkog plana grada Osijeka. Odbor za statutarno pravna pitanja, Odbor za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša razmatrali su navedeni prijedlog i nisu imali primjedbi. Pa otvaram raspravu, pozivam vas da se prijavite ukoliko želite nešto o izmjenama i dopunama GUP-a. Zaključujem raspravu i molim vijećnike da glasuju o konačnom prijedlogu odluke o izmjenama i dopunama odluke o donošenju generalnog urbanističkog plana grada Osijeka. Hvala vam lijepa, zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 28 glasova za jednoglasno prihvatili izmjene i dopune GUP-a. 22. točka je prijedlog odluke o zajedničkoj provedbi mjera gospodarenja otpadom. Gradonačelnik je utvrdio navedeni prijedlog te isti dostavio Gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo, Odbor za statutarno pravna pitanja, Odbor za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša te Odbor za komunalno stambeno gospodarstvo i promet razmatrali su navedeni prijedlog i nisu imali primjedbi. Otvaram raspravu i pod točkom 22. o odluci o zajedničkoj provedbi mjera gospodarenja otpadom.
Kolega Sarkanjac, izvolite. Možete, ako nije za u ime kluba, možete i s mjesta. Samo jedno razjašnjenje. Budući da se radi o proširenju djelatnosti Crtak Unika, ako sam to shvatio tako, općine Viževac, Petrijevci i Lopilje, nemam ovdje naprosto dovoljno jamstva da to neće štetiti našoj gradskoj tvrtci u smislu mogućih dodatnih investicija i u ljudstvo i u opremu, ali dobro, tvrdnje su takve da to neće biti tako. Radi se o prilično udaljenim destinacijama u nekom smislu. Općina Bilje, recimo, ima, to su Vardarac, Lug, čini mi se čak i Kozjak. Dakle, to su prilično kilometarske udaljenosti za kamione, za kompletno prevarivanje. To su sad, neki radni sat, su pitanje na kraju krajeva. Pitanje je kolika je dobit od tog poduhvata i ono što je možda puno važnije pitanje odlaganja tog poduhvata. Na temelju čega nam se jamči da će se i dalje moći odlagati smeće, kako da kažem, smeće Bilja u Belom Manastiru, a otpad iz Bizovaca i Petrijevaca u ono odlagalište Telišće Valboru, što je, da se ne dogodi da ono završi u Lončarici, koja je onako već vrlo knap. I konstatacija koja u sporazumu se navodi, kaže da Unikom neće otpad prikupljen na području tih LSA, bla, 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 osim ako jedinice lokalne samouprave potpisane sa sporazumom nema pravo odlaganja na odlagalište Lončarica Velika temeljem druge osnove. Temeljem koje osnove? Dakle, hoću se u jednu situaciji, trenutku pokazati situacija da oni imaju osnove da Beli Manastir više ne da. Znate što se događa i eto, da se još uvijek događa, da se događalo sa otpadom iz Varaždina, da ga je pokušavao rasporediti po cijeloj obali pa nije uspio. Dakle, jedno upozorenje, da li su nam ta jamstva potpuno sigurna. Hvala lijepo. Hvala lijepa. Ima li još pitanja? Ali evo, kolega Igor Pandžić, direktor Unikoma, će rado odgovoriti na upit vijećnika Sarkanjca. Direktore, izvolite. Hvala predsjedniče, poštovani potpredsjedniče, poštovani gradonačelniče, zamjenici, vijećnici, kolege, direktori. Prva stvar, ono što je bilo bitno u ovoj odluci, odnosno u ovome svemu, da gradska tvrtka Unikom ni grad Osijek neće odlagati taj otpad na odlagalište Lončarica i da nemamo ulaganja u infrastrukturu što se tiče spremnika u te općine, zato što te općine već same imaju nabavljene spremnike i u potpunosti su tu spremni, ali oni sada će neko njima odlažiti taj otpad. Na ovo pitanje što je sigurnost da neće sigurno biti na Lončarici, to su pisma namjere koje smo mi poslali prema drugim odlagalištima u županiji i koje smo ukalkulirali u trošak svega toga i gdje smo dobili pozitivne odgovore da mi ćemo moći taj otpad odložiti tamo, jer kao što znamo, općine Petrijevci i Bizovac trebaju, odnosno odlažu otpad sada u Belišću, tako je prvenstveno i bilo, tako će se i nastaviti. Bilje odlaže u Belom Manastiru, tamo će ili nastaviti u Belom Manastiru ili na drugom odlagalištu, ali to neće biti Lončarica i to će sve biti vidljivo i pisano, tako da tu sigurno nema oko toga problema. Ja bih htio reći da je ovo dodatno za Unikom, naravno smo mi iskalkulirali sve, jer tokom godine su se nama općine javljale same da mi javno prikupljamo njihov komunalni otpad i mislim, odnosno sigurno da mi možemo pružiti bolju uslugu. Naše građane to neće ništa koštati, odnosno naši građani će imati istu uslugu odvoza komunalnog otpada na istom nivou kao i sada. Nemamo problema kao neki drugi gradovi, mi smo tu spremni, odvija se sve od ponedjeljka do petka, tako da smo sigurni da ove općine, zapravo to smo ukalkulirali, da ove općine neće nama predstaviti problem i ovo će samo dodatno ojačati i gradsku tvrtku Unikom i ostalo, znači i sam grad Osijek. Ako treba još to. Hvala vam, hvala vam lijepa, direktore Pandžić. Ako nema novih upita, doprinosa ovoj raspravi, predlažem da zaključimo raspravu i pristupimo glasovanju o prijedlogu odluke o zajedničkoj provedbi mjera gospodarenja otpadom i da se izjasnite jeste li za, protiv ili pak suzdržani.
Hvala vam lijepa, zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 19 glasova za i 8 suzdržanih glasova prihvatili prijedlog odluke o zajedničkoj provedbi mjera gospodarenja otpadom. Prelazimo na točku 23. Prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o osnivanju kulturnog centra Osijek pod A, te pod B, prijedlog rješenja o davanju prethodne suglasnosti na prijedlog statuta kulturnog centra Osijek. Gradonačelnik je utvrdio ove prijedloge te ih je dostavio gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo, Odbor za statutarno pravna pitanja razmatrali su prijedloge pod A i B i nisu imali primjedbi. Predlažem naravno zajedničku raspravu o ovoj točki dnevnog reda, glasovat ćemo o svakom prijedlogu zasebno, pa vas molim prvo da glasujete o objedinjavanju rasprave po točkama A i B, da to skinemo s dnevnog reda kako vele. Zaključujem glasovanje, konstatiram da smo jednoglasno prihvatili objedinjenu raspravu pod točkom 23. i otvaram raspravu, dakle, o izmjenama i dopunama odluke o osnivanju KC-a i rješenju o davanju suglasnosti na prijedlog statuta KC-a. Dakle, naše stožerne ustanove, kako reče kolega Alević danas u raspravi. S obzirom da prijavljenih za raspravu nema, dakle očito ni nedoumica oko ovih dokumenata. Hvala vam na tome, zaključujem raspravu i prelazimo na glasovanje. Molim vijećnike da glasuju, dakle, o prvo prijedlogu odluke o izmjenama i dopunama odluke o osnivanju kulturnog centra Osijek. To nam je odluka pod A. Hvala vam lijepa, zaključujem glasovanje, konstatiram da smo jednoglasno prihvatili prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o osnivanju kulturnog centra, te pod B stavljam na glasovanje prijedlog rješenja o davanju prethodne suglasnosti na prijedlog statuta kulturnog centra Osijek. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo jednoglasno prihvatili prijedlog rješenja o davanju prethodne suglasnosti na prijedlog statuta kulturnog centra Osijek i direktor Majić je slobodan. Hvala vam lijepa. Točka 24. je prijedlog odluke o načinu ostvarivanja prednosti pri upisu djece u dječji vrtić Osijek. Gradonačelnik je utvrdio navedeni prijedlog te isti dostavio gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo te Odbor za statutarno pravna pitanja razmatrali su navedeni prijedlog i nisu imali primjedbi. A ja otvaram raspravu, pozivam vas da se prijavite ukoliko želite raspravljati, dakle, o načinu ostvarivanja prednosti pri upisu djece u dječji vrtić Osijek. Čini se da je i ovdje sve jasno, te zaključujemo raspravu i prelazimo na glasovanje o prijedlogu odluke o načinu ostvarivanja prednosti pri upisu djece u dječji vrtić Osijek. To je to. Dok popratim ko je izašao, ko ušao. Dakle, zaključujem glasovanje, konstatiram da smo jednoglasno prihvatili i odluku o načinu ostvarivanja prednosti pri upisu djece u dječji vrtić Osijek. Prelazimo na točku 25. Prijedlog rješenja o davanju prethodne suglasnosti na prijedlog statutarne odluke o izmjenama i dopuni statuta dječjeg vrtića Osijek. Gradonačelnik je utvrdio navedeni prijedlog rješenja, te isti dostavio gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo, kao i Odbor za statutarno pravna pitanja, razmotrili su navedene prijedloge, nisu imali primjedbi. Otvaram raspravu o ovome prijedlogu statutarne odluke o izmjenama i dopunama statuta dječjeg vrtića Osijek. Kako je i ovdje, čini se sve jasno, zaključujem raspravu i prelazimo na glasovanje. Dakle, molim vas da se elektronskim putem izjasnite o prijedlogu izmjena i dopuna statuta dječjeg vrtića Osijek. Hvala vam lijepa, zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 27 glasova za jednoglasno prihvatili i izmjene statuta dječjeg vrtića Osijek. Čini se da je ravnateljica Mihaljević slobodna sada.
s obzirom na dnevni red, a mi prelazimo na točku 26. Prijedlog odluke o davanju financijskog jamstva u korist Republike Hrvatske u svrhu izdavanja dozvole za gospodarenje otpadom Unikomu d.o.o. Osijek. Gradonačelnik je utvrdio navedeni prijedlog, te isti dostavio gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo, Odbor za statutarno pravna pitanja, Odbor za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša, ali i Odbor za komunalno stambeno gospodarstvo i promet razmatrali su navedeni prijedlog, nitko nije imao primjedbi. Otvaram raspravu da vidimo imate li vi. Čini se da nemate. Zaključujemo raspravu i prelazimo na glasovanje o točki 26. Prijedlog odluke o davanju financijskog jamstva u korist Republike Hrvatske u svrhu izdavanja dozvole za gospodarenje otpadom Unikomu d.o.o. Osijek. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 26 glasova za jednoglasno podržali i ovu odluku. Prelazimo na točku 27. Prijedlog odluke o prijenosu poslovnog udjela u trgovačkom društvu Osječki sajam d.o. Gradonačelnik je utvrdio navedeni prijedlog, te isti dostavio gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo i Odbor za statutarno pravno pitanje razmatrali su navedeni prijedlog, nisu imali primjedbi. Otvaram raspravu. Kolega Sobol, izvolite, prvi ste na redu. Gledajte, meni je jasno da sajmovi neće nestati iz Osijeka ovom odlukom. S druge strane, grad izlazi iz mogućnosti bilo kakvog odlučivanja na ovaj način da se odriče udjela u tvrtki Osječki sajam d.o.o. Ja smatram da je Osijek u svakom slučaju sajamski grad kroz povijest, i da bi nekakav model odlučivanja ili bar kontrole odlučivanja trebalo zadržati. Jedan put kad se izađe, više teško da će se stvari vraćati i zbog toga mi je ova odluka u najmanju ruku dvojbena. Hvala. Hvala vam lijepa. Kolega Kiš, izvolite. Ja sve vas lijepo pozdravljam. Kolega Sobol već uputio pitanje koje sam i ja želio postaviti, a moje drugo pitanje je: može li se, ako vijeće donese ovakvu odluku, da li će zaštititi da Osječki sajam ostane pod imenom Osječki sajam? Hvala vam lijepa, nisam ja sad shvatio to, ali sigurno ćemo moći negdje dobiti odgovor na to pitanje. Slobodno, evo, gradonačelniče, izvolite. Još jednom lijep pozdrav svima. A kao što znate, mi smo preuzeli upravljačka prava, to je do 2026. ali kreće 2023. godine nad Hrvatskim narodnim kazalištem u 100% iznosu. S obzirom da je pri kraju gospodarski centar koji će se zvati regionalni gospodarski centar i koji smatramo da bi sajmovi i sajmovanje koje i podržavamo rasli i privlačili što veću publiku, smatramo da treba izaći iz samih okvira Osijeka, da se treba, ajmo tako reći, pozicionirati i na ostale slavonske županije, jer uistinu mislim da Slavonija ima puno toga za pokazati i organizirati. Što se tiče imena, nismo o tome raspravljali pravno, ne znam da li može, ali znam da podržavam ideju da se zove regionalni gospodarski centar kako bi privukli što veći broj i sajmova i posjetitelja. Ja se direktor Osječkog sajma Alenu zahvaljujem na suradnji, kao i svim djelatnicima. Oni će sada nastaviti dalje pod okriljem Osječko-baranjske županije, ali naravno da će i dalje raditi za grad Osijek, jer sve te investicije koje radimo, evo danas imamo i otkup recimo Iktusa, gdje zajedno idemo sa županijom, gdje da mi izdvajamo još 5,5 milijuna kuna bi nam bio značajan teret, tako da surađujemo, svako preuzima neke svoje obveze, neke svoje dijelove, ali ono što je bitno da u konačnici djelujemo zajedno na dobrobit svih stanovnika, ne samo grada Osijeka, nego ja bih rekao cijele Slavonije i Baranje. I tako da ja mislim da je to dobar potez, hvale vrijedan, kao što mislim da je dobar potez što smo mi preuzeli osnivačka prava nad Hrvatskim narodnim kazalištem. Naravno da ćemo tu i dalje i sa Alenom i sa regionalnim gospodarskim centrom i dalje surađivati, da tipa poput sajma antikviteta i svega onoga što je na području grada Osijeka dobro zaživjelo, privlačilo ne samo Osjećane nego i turiste, da ćemo nastaviti i dalje s time, samo još sada ojačani sa cijelom regijom. Evo, toliko o tome.
Hvala vam lijepa, gradonačelniče. Mi smo raspravu i pod ovom točkom iscrpili, pa zaključujem raspravu i prelazimo, dakle, na glasovanje o prijedlogu odluke o prijenosu poslovnog udjela u trgovačkom društvu Osječki sajam d.o.o. Pa vas molim da se izjasnite. Zaključujem raspravu i konstatiram da smo sa 20 glasova za, 2 glasa protiv te 4 suzdržana glasa prihvatili odluku o prijenosu poslovnog udjela u Osječkom sajmu na Osječko-baranjsku županiju. Točka 28. Prijedlog je odluke o povećanju temeljnog kapitala trgovačkog društva Športski objekti d.o.o. Gradonačelnik je utvrdio navedeni prijedlog, te isti dostavio Gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo, kao i Odbor za statutarno pravna pitanja, razmatrali su navedeni prijedlog i nisu imali primjedbi. Otvaram raspravu, pozivam vas da se prijavite ukoliko želite raspraviti nešto o športskim objektima i njihovu kapitalu. Čini se da je iz materijala sve razvidno. Mislim da bi i trebalo biti. Pa vam zahvaljujem, zaključujem raspravu i prelazimo na glasovanje. Molim vas da se glasovanjem odlučite o prijedlogu odluke o povećanju temeljnog kapitala trgovačkog društva Športski objekti d.o.o. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 24 glasa za i jednim suzdržanim glasom prihvatili prijedlog odluke o povećanju temeljnog kapitala trgovačkog društva Športski objekti d.o.o. Prelazimo na 29. točku. Prijedlog odluke o donošenju komunikacijske strategije i komunikacijskog akcijskog plana strategije urbane aglomeracije Osijek do 2027. Gradonačelnik je utvrdio navedeni prijedlog, te je isti dostavio Gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo i Odbor za statutarno pravna pitanja razmatrali su navedeni prijedlog, nisu imali primjedbi, a ja otvaram raspravu i pozivam vas da ukoliko želite sudjelovati u njoj se odmah elektronički prijavite, jer kao što vidite brzo se proda vrijeme i to je to. Zaključujem raspravu i možemo na glasovanje o prijedlogu odluke o donošenju komunikacijske strategije i komunikacijskog akcijskog plana strategije urbane aglomeracije Osijek do 2027. Hvala vam lijepa, zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 24 glasa za i jednim suzdržanim glasom prihvatili prijedlog odluke o donošenju komunikacijske strategije i komunikacijskog akcijskog plana strategije urbane aglomeracije Osijek do 2027. Zahvaljujem se priređivaču što se ukazao na sjednici, iako evo nismo trebali dodatna pojašnjenja, bit će da je materijal dovoljno dobar. 30. točka, izvješće o stanju u prostoru grada Osijeka od 2018. do 2021. Dakle, šta smo to zatekli u priči. Gradonačelnik je podnio Gradskom vijeću na razmatranje i usvajanje navedeno izvješće. Odbor za financije i gospodarstvo, kao i Odbor za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša razmatrali su izvješće, nisu imali primjedbi. Otvaram raspravu, pozivam vas da se referirate na to ukoliko baš želite, a ukoliko ne, ću zaključiti raspravu i prijeći na glasovanje. Molim vijećnike da glasuju o zaključku povodom razmatranja izvješća o stanju u prostoru grada Osijeka 2018. do 2021. Rekli bi ljudi, tempi passati, pusti bilo pa prošlo. I to je to. Zaključujem glasovanje, konstatiram da smo izvješće, šta, primili k znanju, prihvatili, dakle, sa 25 glasova jednoglasno. Prelazimo na 31. točku dnevnog reda, izvješće o zaključicima stručne analize zaprimljenih inicijativa u svrhu utvrđivanja osnovanosti pokretanja postupka za izradu i donošenje prostornih planova, odnosno njihovih izmjena i dopuna. Ajde sad, ko to može ponoviti? Dakle, gradonačelnik je podnio Gradskom vijeću na razmatranje i usvajanje navedeno izvješće. Odbor za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša razmatralo je navedeno izvješće i nije imao primjedbi. Otvaram raspravu, pozivam vas da se prijavite ukoliko želite raspraviti ovaj naslov koji ponoviti neću. Nema nikoga za raspravu. Zaključujem raspravu i stavljam na glasovanje izvješće o zaključcima stručne analize
kako već stoji u naslovu. Da, da. Dobro, kolega Đampić. Zaključujem glasovanje, konstatiram da smo jednoglasno prihvatili i ovo izvješće. 32. točka dnevnog reda je druga informacija o stanju odlagališta komunalnog otpada Lončarica Velika u 2022. godini. Gradonačelnik je podnio gradskom vijeću na razmatranje i usvajanje navedenu informaciju. Odbor za financije i gospodarstvo, Odbor za komunalno stambeno gospodarstvo i Odbor za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša razmatrali su navedenu informaciju, nisu imali primjedbi. Otvaram raspravu, pozivam vas da se prijavite. Ukoliko želite raspraviti o drugoj informaciji, ovo je meni 62. vjerojatno u ovom gradskom vijeću, ali dobro. Dakle, zaključujem raspravu i prelazimo na glasovanje o prihvaćanju informacije o stanju odlagališta komunalnog otpada Lončarica Velika u 2022. U 2022. dok ja zratim. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo jednoglasno prihvatili i ovo izvješće sa 25 glasova za. Da. 33. točka dnevnog reda je prijedlog rješenja o davanju prethodne suglasnosti na prijedlog statuta o dopunama statuta. Javne vatrogasne postrojbe grada Osijeka, zapovjednik je još uvijek tu i čeka svoju točku. Gradonačelnik je utvrdio navedeni prijedlog rješenja te isti dostavio gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo, Odbor za statutarno pravno pitanje i Odbor za komunalno stambeno gospodarstvo i promet razmatrali su navedeni prijedlog i nisu imali primjedbi. Otvaram raspravu, da čujemo jel nekog nešto muči. Obično to bude ono široka tema, kad spomeneš vatrogasci, evo, ne, vatrogasci, malo vatrogascima, ništa. Zaključujem raspravu i bravo. Zaključujem raspravu, prelazimo na glasovanje, dakle o prijedlogu rješenja o davanju prethodne suglasnosti na prijedlog dopuna statuta javne vatrogasne postrojbe grada Osijeka. Tko je za? Svi su za, jednoglasno 25 glasova za, prelazimo dalje. Točka 34. prijedlog rješenja o sklapanju ugovora o imovinsko-pravnom rješavanju upisa prava vlasništva na katastarskoj čestici broj 13 u katastarskoj općini Tvrđavica Podravlje, a radi se o ZOO hotelu. Gradonačelnik je utvrdio navedeni prijedlog rješenja, te isti dostavio gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo, statutarno pravno pitanje, urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša, nitko ni jednu primjedbu i možemo onda otvoriti raspravu i o ovoj točki. I odmah i zatvoriti raspravu i prijeći na glasovanje o prijedlogu rješenja o sklapanju ugovora o imovinsko-pravnom rješavanju upisa prava vlasništva nad ZOO hotelom. Imaš neku primjedbu ili... Od Sanjala. Hvala vam lijepa, zaključujem glasovanje i jednoglasno smo prihvatili i ovo rješenje o sklapanju ugovora o imovinsko-pravnom rješavanju upisa prava vlasništva. Točka 35. je prijedlog rješenja o sklapanju ugovora o kupoprodaji katastarske čestice broj 10586/3 i 10586/12, obje u katastarskoj općini Osijek, te pod B prijedlog rješenja o sklapanju ugovora o kupoprodaji katastarske čestice broj 10586/10 i /11, obje u katastarskoj općini Osijek. Radi se ovdje o Bajeru. Dakle, gradonačelnik je utvrdio ove prijedloge te ih dostavio gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbori za financije i gospodarstvo, statutarno pravna pitanja, urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša razmatrali su navedene prijedloge, nisu imali primjedbi. Evo ga opet, predlažem zajedničku raspravu o ovoj točki dnevnog reda, glasovat ćemo o svakom prijedlogu ponovno, o zasebno, jer moramo tako. Dakle, ko je za objedinjenu raspravu? Šta ti je demokracija? Da, da, ne, ne zato, nego moraš svaku proceduru odraditi do kraja, da ne bi neko nešto... Kolega Kušec, ajmo još jednom. Nježno, kolega, nježno.
Zaključujem glasovanje, jednoglasno smo prihvatili objedinjenu raspravu, pa sad otvorimo raspravu o kupovini katastarskih čestica na Bajeru. Dobro, evo, kolegice Šojat, ajmo o Bajeru. A, pa da ne ispadne da samo kudim danas. Da, bravo. Kao... To. Ne, nego sam razmišljala kada ću izgovoriti svoju misao da me ove, kako stručna tijela, nisu imala primjedbi podsjećena vic o malom Crnogorcu koji nije progovorio do četvrte godine, nije imao primjedbi. Kao nekadašnja žiteljka Juga 2, jedina stvar zbog koje žalim od selidbu s Juga 2 je Bajer. I zato pozdravljam ovo da se konačno rješava problem Bajera, koji zapravo nije bio javno područje, nego ako se dobro sjećam iz vremena kampanje, to je bilo privatno vlasništvo. I ovo je doista sjajno, bez podilaženja, nego jednostavno mislim da je ovo ide u korist svim građanima, koji će se konačno ondje moći kupati bez odlaganja frižidere i tako, to znači sada biti to čišćeno i održavano. I radujem se u ime sve djece koja će proplivati na Bajeru na Jugu 2, da ne ispadem da sam danas isključivo otrovna i da napadam. Evo, zahvaljujem u ime svih njih na Bajeru. Hvala lijepa, kolegice Šojat, na ovim hvalama. Ako nema drugih doprinosa raspravi, ja ju zaključujem i dajem riječ predlagaču. Gradonačelniče, izvolite. Hvala predsjedniče. Pa evo, ja bih samo malo ukratko rekao kronologiju onoga što se događalo na Bajeru na Jugu 2. Naime, pri dolasku na dužnost gradonačelnika grada Osijeka prije godinu i pol dana, odmah je vrlo brzo došla peticija gdje je bilo potpisano 4000 građana Juga 2 vezano za Bajer. Tada je prijetilo Bajeru doslovno presušivanje i nestajanje. I o Bajeru niko, ja bih rekao, desecima godina nije vodio računa. Krenuli smo žurno rješavati taj problem koji nije bio, koji je bio veliki problem, s obzirom da je bilo i priroda se tu, jel, uplela i sve što je bilo. Tada sam u razgovoru sa vodovodom Osijek, sa Hrvatskim vodama, na inicijativu gradske četvrti i gospodina Panđića, krenuli smo u rješavanje. Našli smo rješenje tako što smo iskopali bunar dubine 83 metra. Na taj način smo prihranili Bajer vodom i danas je Bajer na razini vode na kojoj i treba biti i više mu ne prijeti isušivanje, što je velika stvar. Nakon toga smo krenuli, evo i danas, ja se nadam da će glasanje proći, idemo u rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. Ja se tu zahvaljujem pročelnici Pašuld, koja je uložila veliki trud, ne bi li to riješila. Kao što je i vijećnica Šojadi sama rekla, tu je bilo, ja mislim, jedan dio privatnog vlasništva, jedan dio poljoprivrednog instituta, riješili smo i pisma namjere, osigurali smo u proračunu preko 1 milijun kuna za kupovinu što od poljoprivrednog instituta, što od privatnih vlasnika kupovinu Bajera. Danas ćemo to i napraviti nakon što kupimo. Znači, riješili smo isušivanje, riješili smo vlasničko-pravne odnose. Nakon toga kolega Krmpoti zajedno sa svojim timom već priprema prijavu na fondove Europske unije gdje ćemo se javiti, gdje ćemo od Bajera dobiti jedan sportsko-rekreacijski sadržaj gdje će uistinu biti za sve, od najmlađih do najstarijih, od rekreativaca do ribiča. Tako da prije godinu i pol dana, ponavljam, imali smo situaciju da Bajer nestaje. Danas, nakon godinu i pol dana rada, truda, svih nabranih, imamo situaciju da ćemo od Bajera dobiti jedan stvarno sportsko-rekreacijski sadržaj na ponos svih stanovnika Juga 2, svih Osjećanki i Osjećana. Ja bih tu i pohvalio još jednom gradsku četvrt Jug 2 koja je sve ove godine samo inicijativno, volonterski i radila, čistila Bajer onoliko koliko su mogli, ali i Jugovci su pokazali da brinu i da im je stalo do Bajera. A vi, s obzirom da ste se preselili s Juga 2, ne morate se brinuti da neće tamo ići na kupanje, s obzirom da sam ja siguran da će tamo dolaziti ne samo stanovnici Juga 2, nego sve Osjećanke i Osjećani, jer ćemo istinu to napraviti da bude jako lijepo i jako ugodno. Eto, hvala.
Hvala lijepa, gradonačelniče. A mi ćemo... Ne, može, ja zaključio raspravu, sorry. Da, zaključio sam ju prije gradonačelnika. Dakle, on je kao predlagatelj govorio baš zato, za ovake ideje. Dakle, krećemo na glasovanje zasebno pod točkama. Dakle, stavljam na glasovanje prijedlog rješenja o sklapanju ugovora o kupoprodaji katastarske čestice broj 10586/3 i katastarske čestice 10586/12 obje u katastarskoj općini Osijek. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo jednoglasno s 25 glasova prihvatili prijedlog rješenja o sklapanju ugovora. Pod B, stavljam na glasovanje prijedlog rješenja o sklapanju ugovora o kupoprodaji katastarske čestice broj 10586/10 i 10586/11, isto tako obje u katastarskoj općini Osijek. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasovanje, konstatiram da smo sa 25 glasova prihvatili i ovo rješenje o sklapanju ugovora. Idemo na predzadnju točku današnjeg dnevnog reda, točka 36. je prijedlog rješenja o sklapanju ugovora o kupoprodaji katastarske čestice broj 5699/1 u katastarskoj općini Osijek, ugovora sa društvom Saponija DD, radi se o veslačkom klubu Iktus i svemu što ga okružuje. Gradonačelnik je utvrdio navedeni prijedlog rješenja, te isti dostavio gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbori za financije i gospodarstvo, statutarno pravna pitanja i urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša razmatrali su navedeni prijedlog, nisu imali primjedbi. Otvaram raspravu. Veslanje nikoga ne žulja, dobro, ok, možemo onda dalje, zaključujem raspravu i to je dobra stvar, evo, pa i ovo je s Bajerom dobra stvar, viš da Ivana imala potrebu hvaliti. Da, pa dobro, evo, zaključujem raspravu i prelazimo na glasovanje. Molim vijećnike da glasuju o prijedlogu rješenja o sklapanju ugovora o kupoprodaji katastarske čestice 5699/1 Iktus veslački klub sa Saponijom. Dakle, zaključujem glasovanje i zahvaljujem vam svima na jednoglasnoj odluci. I prelazimo na posljednju točku današnjeg dnevnog reda, a to je 37. točka koju smo dakle dodali kao dopunu. Prijedlog je odluke o izradi izmjena i dopuna urbanističkog plana uređenja središta Osijeka. Gradonačelnik je utvrdio navedeni prijedlog, te isti dostavio gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Odbor za financije i gospodarstvo, Odbor za statutarno pravna pitanja te Odbor za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša razmatrali su navedeni prijedlog, nisu imali primjedbi. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i stavljam prijedlog odluke na glasovanje. Molim vas da se elektronski izjasnite o odluci o izradi izmjena i dopuna urbanističkog plana uređenja središta Osijeka. Zaključujem glasovanje i konstatiram da smo sa 24 glasa za i jednim suzdržanim glasom prihvatili prijedlog odluke izrade izmjene i dopuna urbanističkog plana uređenja središta grada Osijeka. Hvala vam na sudjelovanju na današnjoj sjednici. Vidimo se za dva dana na onoj svečanoj. Zaključujem 12. sjednicu gradskog vijeća. U rekord staze.